Za sve one koji su ljubitelji kauča i koji će to tek postati, možda vam već ova rečenica malo otkriva ko bi mogao biti danas gost, a možda i ne jer možda uopće ne znate ko je izumio tu cijelu frazu, samo je umjesto kauča u tome bila opera. Dakle, na kauču i ovog tjedna jedna vrlo, vrlo zanimljiva osoba. Već svi znate da volimo na ovaj ljubičasti Riteksov kauč dovesti nekog ko će nam ponuditi neku dobru priču, a danas ih stvarno neće faliti. On je Dražen Siriščević i najvjerojatnije mnogima poznat po operi box. Ali zapravo je to čovjek koji ima jednu stvarno bogatu životnu priču. Odrasta je u rijeci, je u kazalištu, ima toliko anegdota kako je dolazio do poslova, kako se snalazio u nekim situacijama. Pa evo, nadam se da ćete ostati s nama do kraja i pozdrav svima koji ćete gledati, komentirati, lajkat, subscribe sve ono što ide dalje, dijeliti to, poslati nekim dragim ljudima kao i svima onima koji će nas gledati putem portala Reportal i Fjuman. Dobar dan, dražene! Dobar dan. Hvala vam što ste pristali doći na kauče. Pa, do, još da se mogu legnuti, super bi bilo. Pa, vi, vi, vi slabo da se skumotite. Ne, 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 poslije napornih uh, proba koje smo imali u rijeci, baš mi je lijepo da ću ovako malo se odmoriti. Nadam se da pitanja neće biti teška kao što je bila, kao što je predstava teška koju sam radio u rijeci. pa <laughs> ja, ja, ću nastojati biti u nekom onom jednostavnom tonu. Nadam se da ću znati odgovoriti točno na sva pitanja. <laughs> ne ocjenjujemo to u redu. Dobro, evo, Sad ste sami rekli, ono, bilo je napornih par dana. Kako ste? Pa, još se opuštam. Mm -hmm. Poslije premijere, koja je završila relativno rano za kazalište, jer se radi o jednočenki kavalerije Rustikana, koja traje negdje oko sat i dvadeset, pa onda dok se svi ispoklanjamo i pozdravljamo i tako dalje, da predstava je počela u sedam i trideset. Negdje oko devet smo već izašli iz kazališta, a u meni je još sve tutnjalo i bubnjalo. Ne? I onda sam otišao na jednu dugu šetnju po mololungo mm -hmm. od, od teatra da do dođem malog sebe da, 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 da me malo je, se oslobodim tog viška energije međutim nije ništa pomoglo pa sam onda napravio još jedan džir po, po rijeci pa na kraju došao doma pa onda išao kuhati večeru mm -hmm. Pa sam tek negdje oko dva sata ovoga, u nogama osjetio da su mi se smirile, da nema, nemaju potrebu još trčkarati. Da nema njih mravića. O, da, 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 da nema mravića. Tako da je bilo, je, bilo je lijepo, ali jako, jako naporno i sad je faza opuštanja i sad uživam malo u rijeci, ne više pod stresom predstavljam, nego <laughs> Dobro. baš uživam u rijeci. Ok, za one koji ne znaju, vi ste u stvari rođeni riječanin. Tako je. I ja bili ste tu jedan dobar period tu sam završio prvi razred osnovne škole i to mi je ostao kao jedan od najljepših perioda doista u životu sa puno puno djece ne znam to dolazi s godinama pa se čovjek počinje tako u neko doba sve više sjećati detinstva i svojih početaka ali, ali i prije kad god bih dolazio znači u zagreb sam preselio u drugi razred mm -hmm. osnovne škole i kasnije kad bih dolazio kada sam radio na televiziji sam često i snimao i rijeci redovito sam odlazio na piopu to je mjesto na kojem sam odrastao mm -hmm. odlazio i taj prekrasan, meni prekrasan, drugima smrdljivi zrak. Tada je još u moje vrijeme, ovoga, industrijska ulica bila doista industrijska ulica i mm -hmm. sve bilo u pogonu. I rafinerija, i željeznica, tamo servis željeznica koji su bili, mi smo kuklinci sve to obilazili jedno i drugo i treće. Ovoga, tak taj miris je meni ostao kao jedan prekrasan, prekrasan mir iz se Sjećam se jedna, mogu sam malo preskočiti jedne anegdotice, kad sam u Zagrebu je došla Inva Mula, velika operna zvijezda, uh -huh. šira publika je zna jer je pjevala u onom petom elementu. Uh -huh. e, ovoga ona figura, ho, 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 ho. E, da, dakle to je Inva Mula, dakle pjevala je u Travijatu u, u Zagrebu i mi se dogovorili jedan dan za ručak da se nađemo jer znam još od prije tako, i ne samo što smo nešto i radili zajedno i u svijetu, nego smo dobri prijatelji i evo, ajmo na ručak, nedelja ona je ona imala sutradan predstavu. I mi i ja je vozim iz hotela u restoran gdje smo planirali, ona mi pita mene pa a jel tu blizu, ja sam čula da more nije blizu, da je, da, je more jako blizu Zagrebu, sad nama je sve to relativno nešto Pa je velim, evo rijeka nam je tu najbliže, toliko je, pa ne, ajmo, ajmo, tamo na ručak. Pa ne, ajmo, ne. I tak smo otišli u rijeku, proveli smo lijepi tu dan i nisam izdržao, evo nisam izdržao, nego sam nju poslije ručka, o svemu svačnom pri odveo na piopu. Ono je mi so, <laughs> sam je na fiopu i još se tada nešto je bilo i tamo smo našli jedan komadić nekakvog metala, ne znam što, kad se, kad se brusi e, to neko željezo, šta ti mm -hmm. ja znam, samo se u tehniku razume, onda nekakvi, se, to ne, nekakav kao imate one, one metalne spužvice koje se suđe, pe, tako mm -hmm. se nešto svrčka sve to skupa. Ja sam to koklinac skupljao i to sam joj našao tamo na zemlji, ovo sam jako djete, smo mi to skupljali, pa ko ima ljepšu figu to ispadne ko nekakva figura, ne znam, Aha. tog metala, što struganoga ona si u svakom uzela je taj metal i svaki i nosi, odnijela ga je sa sobom doma i ima ga na, na, na regalu taj komadić. znači piopa je u cijelom svijetu. U cijelom svijetu. Cijelom svijetu. To, je to, definitivno ste se za to potrudili. A dobro, kako vam je bila ta tranzicija sad ono iz rijeke u Zagreb, u Teška. drugom osnovi? Jako mi je bilo. Prvo sam ostavio, ovdje to stalno spominjem, jer nažalost ta moja prva ljubav velika koju pamtim zvala se Ticijana mm -hmm. iz prvog razreda osnovne škole otišla je poslije prvog razda ona u Italiju, kako se ona u to vrijeme i prije toga, a vjerojatno još neko vrijeme u Kosnije, kako se eto, ljudi Talijani italijani koji su tu živjeli su odlazili, tako je njezina obitelj otišla. Ja u Zagreb, to je bio jedan teški rastanak dvoje zaljubljenih od sedam godina. <laughs> Znam da učitelj, nisam bio bo zna kakav uč, učenik, pa me učiteljica bila prebacila s njom u klupu, ne bili postao, bio sam nemiran malo. Đak bi bio malo bolji, ne. I bio sam ko bubica kad sam bio s Tizijanom. No dobro, Ticiana otišla, eto, nažalost, ja, ja, ja u Zagreb, i ne samo što mi je ona fala, nego se dosta toga, mislim, od jezika, evo anegdotu ću vam jedno što se jezika tiče mm -hmm. ispričati. Dakle, ja sam govorio tu čakavski, kao što sad govorim skroz kajkavski, ne? Mm -hmm. I imali smo neki sastav u drugom razredu i ja sam nešto napisao neki sastav koji sam bio, uvijek sam se nastojao lijepo pisati, mislim da tako i, i, što o tome da ću biti jednog dana i što, ili pjesnik i književnik, ali dobro, što sve nisam želio biti, to nije bitno. je bitno. Uglavnom je moj sastav završio i otišao je ča. Aha. I da, za sastav mi je pohvala, ali da moram se naučiti govoriti, to mi je sa crvenim i ja sam se, sjećam se, žestoko pobune, pa šta sam krivo rekao? Pa to no, je normalno, otišao je čas, biljanišo je čas. Eto, tako bilo, nije, nije, nije bilo jednostavno sve to skupa, ali eto, predlagodio sam se na Zagrebi, Ja sam drugi raz sam išao u jednu školu, onda smo se preselili, mama tad nije imala ni stan. Mama, mama, ma, otišao sam u Zagreb jer je mama dobila angažman u kazalištu komedija, ona je pjevala, počela je karijeru operne pjevačice ovdje u Rijeci. Uh -huh. A tu ja imam još puno priče, mogu vam pričati o, o, o tome. O, ona je mojim. na radio se... Ona, ona je kod djevojčica i djevojka na radiju pjevala. Prvo članica nekog šlanica, neko folk, silno je željela pjevati, nije išla u muzičku školu uh -huh. nikada, dakle kasnije naučila noti sve to skupa. Da opet skačemo, ona, ona je operne uloge u bučecima svojim pjevala tako da je sa magnetofona, kojeg ja dan danas još imam, uh -huh. Tesla se zove, doma mi je, uh -huh. sa magnetofona bi puštala uh, glazbu, šta je, ono, neku ariju je trebali li duet i tako je učila i memorirala samo dakle, note nije znala čitati i kao takva je naučila i Džildu i Travijatu i sve to pjevala samo slušajući odnosno kasnije repetirajući sa, sa, sa je naravno naučila eh, eh, to je, zahvaljujući Vladimiru Ružaku, Mompoćima mm -hmm. poćima njezinom drugom suprugu ne koji je bio profesor i meni i njoj na to što se glasbe tiče. Ali velim, dobila je dakle iz Rijeke dobila angažman za Zagreb, to je bio Povod. razlog za povod. Bili smo postanari. Bili smo postanari u Primorskoj ulici, Prvo dok sam išao u tu školu u, u Krajiškoj, u jednoj maloj sobici. Bože, kad si to zamislim ka, kako se to nekada živjelo. Dakle, to je sobica, sobica. Sobica je bila koja imala kauš u kojem smo spavali i, i, i jedan mali stolić pored. Iz te sobe mi je ostala jedna jako lijepa uspomena za Svetog Nikolu kad sam čekao da, da mi donese čizmice, čistiš, mm -hmm. ne, darove i tako dalje. Po noći sam se probudio i vidio sam onako u polu snu sam vidio mamu kak trpa ovoga darove u čizmu, ali sam bio toliko još umao da sam samo bum, pao natrag, ne, ujutro odglumio ovo, donio sve Nikola, ne. Znači ja sam mislila sam jedina koja je noću se budila i pokusavala ga ne, godinama uloviti. Ne, ne, o, i kasnije sam znao ovoga hodat po stanu, ono, mamu bi skrivala darove, ne, mm hodat -hmm. po stanu i gledao di je, di je, di je, i što sakrila. Dakle, to su priče kak smo, do... ali da se vratim, ajde sad opet na, na tu rijeku i kak je bilo je na mamu. Kak je, to sve, kak je to sve bilo prve moje e, impresije sjećanja na, na glazbu i na, na mamu koja me u glazbu na neki način privukla tata je svirao harmoniku pa smo znali doma često je pjevati. Mm -hmm. e, je bilo kad sam sa tatom, tata je imao Lambretu, motor, mm -hmm. e, ko ne znam, motor sličan Vespi, reći reći, ne no. nešto tako, no da Da. da. O, vam rete, mi, mama je pjevala u nekom folklornom društvu u na ljetnoj pozornici mm -hmm. u opatiji i mi smo spiope na motor i na, na, na koncert mami. Mm -hmm. To se sjećam kod danas e, e, kako smo se vozili, ja sam bio naravno ma, puno manje nego što sam danas. Samo <laughs> sam danas ljepši. <laughs> Ooga. i kad tata je vozio, a ja bi, meni bi glava došla točno do onoga brojčanika, do onog sata, mm -hmm. onog od, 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 volana, od ovoga. I to je meni bio najveći gušt, jer sam ono, onak, post, koji postao malo i na prste, samo da vidim. Milo, danas, zamislite danas tu situaciju. Ona bi bila Sve socijalna sig... služba. <laughs> zamislite danas. Veza, ništa. Ja sam se de facto držao za isto tako za taj volan mm -hmm. i mene stisnulo sa nogama dok I, je bili i, i ajmo za opatiju, ne? <laughs> koliko smo <gled> bito i u Kostrenu smo, kao što se u Kostrenu smo, na, kupanje smo išli s tom labretom, svuda smo išli s tom labretom, ali što se tiče glazbe, to, to mi, je, to mi je velika uspomena. Još jedna anegdota da mamim, moj tata je spličanin. Mm -hmm. Oni su se, e, moja mama je zagrebčanka, mm -hmm. Dida je e, strojevođa bio, dobio je premještaj u rijeku i tak je mama iz Zagreba preselila i cijela obitelj i moj ujak koji je sad postao e, ono riječanin mm -hmm. predloži, na, riječanin ne znam šta će mi on reći kad ovo bude gledao on je sad žive živi u frančićima kod Aha. matulja ima tamo kuću da a tu je, <laughs> je, da. Ali tu, tu je ne? a svi su zagrepčani ustvari ti da, da dobio tu premještaj tak smo došli na tu piopu tata je iz splićanin došao studirati u, u rijeku strojarstvo i tak su se na korzu upoznali i tak sam se dogodio <laughs> evo ga ja u cijeloj to priči ja ne znam koliko, koliko, koliko imamo vremena za sve te... Što sam ja počeo govoriti sa tatom sa Spličaninom, sad više ne znam, sad sam niti izgubio. Aha, da. e, dakle, kao svi Spličanin, on je lud za Hajdukom. Eh, naravno, eh, to je tako. I on je natjerao ovoga... Meme, mene baka i dida čuvali na rijeci. Njih dvoje su otišli na utakmicu u Zagreb sa Lambretom. Oho. I to po zimi. Oho. I tu se mama bila dobro prehladila i razbolila. Kad su se vratili na tekmu su otišli na motoru, smrzli su se, na povratku smrzli totalno. Ajme meni. Ali mama nije mogla reći ništa protiv Hajduka i <laughs> nisu se zato rastali. <laughs> Dobro, tako tako kažete. <laughs> ali to je, to, ja se sjećam, ja se, to mi je ostalo uređeno kako se i baka i dida su se naljutili na, na mog tatu. Dinam vodiš kćeru. Ali, ali to koliko je to fanatizam bio i mislim kako je to drugčije srce to vrijeme nekad bilo. Da, opće ta pomisla da se sa lembretom ide sada da, do Zagreba. Da, da. Pazi, ne po, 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 po mojim, zin, dakle, to je trajao, taj put je trajao. I to zima. <laughs> I to zima. No dobro mi smo tak bili u toj rijeci kasnije mama je ja, ja sam stekao puno prekrasnih prijatelja ono što mi još u, ulazili smo u one, u one radionice gdje su, gdje su mm -hmm. vlakovi popravljali družili se sa, sa onim radnicima tamo ispred kuće na, na piopi se nalazi sutrašnice i vlakovi bi ulazili ono i u torpedu mm -hmm. i tako dalje onda smo jedva čekali da dođu zimi da dođu vlakovi iz gorskog kotara mm -hmm. koji su bili krovno, puni snijega, puni snijega. Mm -hmm. to je bila prilika u rijeci baš snijega nema, Uh -huh. obilno, odverali smo se gore na, na te vagone, grudali se zafrkavali ljeti, odlazili na zabranjeno kupanje dakle provlačili smo se kroz prolaze u te radionice i iza tih radionica je more ne. Uh -huh. a sad plaža, to, to mi je isto jedna, plaža je bila od nije bilo od oblutaka, nego je, nego je bilo od one nekakve krute tvari koje, nije, ne mogu to nazvati niti čarima, ne znam kak se točno zove, krute mm -hmm. tvari koje nastaje kad ugljen sa gori u parnim lokomotivama i to su tamo bacali u more bili mm -hmm. u to vrijeme i tak se napravila plaža, dakle nije bila bijela, nego crna. crna, mi smo je zvali crna plaža i mi bi Namno je da je bilo doma zabranjeno odlaziti na ovoga, crnu plažu. nije bilo je <laughs> opasno prvo prolaziti tamo među tim lokomotivama, među sveme skupa, ni baka bila stroga, jako me vola i, i ja je volim ih, zahvaljujem za puno stvari još i danas, moja baka Anka, ovoga, koliko sam batina od nje dobio radi toga, odlaska tamo, ali mi bi tamo došli, skinuli se i onako bijeli sve ono, mi bijeli onako, još, crni. O, po onome, pa to su takve predivne slike, ne, ne. <laughs> Imam se jednog prijatelja svog jakog dobroka, Đorđe se zvao, tam je živio na tom pijopi, jedan Zdenko koji mi je glavu razbio i špotancije koje sam, dok došao sam uplakan, nešto smo se potukli, ja sam, ovoga, prošao tako kako sam prošao, razbio mu glavu. I dođem doma, plaćem, i, I, sad očekujem neku utjehu, ne, da mi neko da, ne, dida još navalja u a šta ti njemu nisi razbio glavu, ne, muško, takav si mu, muško, ne boriš se, ne. ovakve su mi oči, seća se da nas bilo, uglavnom bilo je, bilo je zbilja uzbudljivo, lijepo i, i piopa mi je ostala, no, onako, jedna, jedna, jedna tako lijepo utočište, baš sam, ne, stalno se sjetim, obožavao sam kasnije, sam studirao književnost, ne, pa Prusta obožavam i uvijek se sjetim njegovih kolačića mm -hmm. u on i... Iz e, da, priča, e, to, e, to, je za mene, za mene su te, ti komadići želje za ti, ti, mirisi, ti mirisi, nafte, mirisi mm. parnih lokomotiva <laughs> i uh, sa oduševljenjem smo gledali tato, kad, kad, bi vidjeli električnu onu lokomotivu, to je bilo čudo. To, bilo to je, smo vidjeli smartfon, razumijem. <laughs> svim mogućim igricama koje on može, može imati. Dobro, da. ali drugi dio, neki koji je jako važan općenito uz vaše odrastanje, taj je taj zapravo neki život u kazalištu. Da, to je bilo kad smo došli, dakle, u Rijeci, prvi razred nisam, ja sam, pamtim ta putovanja i pamtim odlazak u Riječku, u, riječku, u operu, kad je mama hmm. tamo započela, jedna zgodna pričica, ja to tad nisam, ali ko se kasnije smo, smo povezali stvari, hmm. ja sam se u Riječkoj operi upoznao sa našim proslavljenim dirigentom Vjekoslavom Šuterom koji je nešto stariji od mene, nekoliko godina stariji, jer je njegov tata operni pjevač, pjevao u Karmen sa mojom mamom. Aha, ok. <laughs> I tako smo i oni, ja gledali, on tatu, ja mamu i, i sjedili zajedno, što smo rekonstruirali puno, puno, puno godina. I očito je na oboje učecao. <laughs> I obo, na oboje, oboje, oboje kao, kao što me očarao miris nafte i, i, i željeznice na piopi, tako me očarao miris kazališta i to doista, u, u tam, jer ja sam s mamom nismo dakle sjedili samo u gledalištu, nego i tada, dok sam, kad sam bio prvi puta i kasnije u Zagrebu, kad kad bi odlazio sam često bio iza scene mm -hmm. po garderobama i tako dalje pozornica ima doista poseban miris, miris. Mm -hmm. i meni i, i kazalište osim što ga uživaš u njemu po spektaklima svjetlima pjevačima glumcima ne znam što, mm -hmm. ali taj neki miris scene to je danas kad, u, kad izađem na stupim pozornicu riječku ili bilo koju drugo to, to ne znam to vas nekako po, da ste neku energiju udahnuli u, u, u sebe i garderoba i sve te tih kostima i ne znam svega toga. I to, i, to mi, I to mi se stalno vrti, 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 vrti po glavi. No, e, došavši u Zagreb, kako smo bili postanari e, u Primorskoj, pa kasnije kod, kod tete Ankice mm -hmm. jedne tako da sad ne, ne prepričavam ali uvijek u jednoj maloj sobi, sobici dok mama nije dobila konačno stan i onda smo se preselili i onda smo počeli malo normalnije, normalnije živjeti, ali bili smo sami. Tata je e, imao tu poslu u Rijeci, tako da sam ja sa momom dobar dio ovoga godina u Zagrebu bio sam, tata bi preko vikenda dolazio samo u Zagreb. Mene nije imao ko čuvati i mama mene najčešće vodila ovoga u kazalište. Ja sam bio gotovo na svim probama ili sam, ili sam gledao probu iz gledališta ili sam se igrao sa nekom frizerkom ili garderobijerkom u garderobi ili sam dok je mama bila u komediji to pamtim Tetu Zdenku ona je bila blagajnica kazališta komedije u, u Oktogonu u Zagrebu mm -hmm. ko zna još uvijek je ta blagajna tamo i mama bi mene uh, poslije škole odvela u, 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 na tu blaganu kod te produžila dalje na kaptol u komediju mm -hmm. i poslije po probu bi me pokupila, uzela. A ja sam pisao zadaću da je Teta Zdenka prodavala kartu za komediju, ja bih pisao zadaću, ona me malo učila, učila me i matematiku, iz matematike sam bio katastrofa. Bio <laughs> nije i, Bio bač. i ostao. Kažem, u šali uvijek predno sam učio na pravom mjestu, na blagajni. Dakle, mm -hmm. morao sam sve zbladiti, ništa od toga nije. I tu je tata moj bio dosta nesretan sa mnom. Tata je strojar, kao što sam mm -hmm. rekao, diplomiran inženjer strojarstva i napravio lijepu karijeru poslije u INE bio direktor i svašta mm -hmm. i proputovo svijeto. I stalno me htio obrnuti na tu stranu. Sjećam se dok je bio taj motor na rijeci, kasnije kad smo imali auto, bubo me pokazio, gle ovdje vidiš ovdje ti je ovo, ovdje se pali, ovdje je svječica, mm -hmm. ovdje je ovo, onda opet tvara onu haupu od auta, ovdje, rasplinjači, tandra, mm -hmm. bandara. Ja bi to sa takvom dosadom sve gledali, su knjige zanimale glazba i ovo mi je bilo nešto strašno. Iz matematike bi uvijek došao do minus dva. Dakle, nisam čak nikdo dvojke došao. Zakružili bi na kraju meni dva, ali, ali sve bi jedinice ispravljao na minus dva. Ne? Kao ono, ajde, evo ti. Tata mi je instrukcije znao davati. jedno vrijeme je čak i predavao na Strojarskom fakultetu u Zagrebu, pa na večer ja došao da mi on ono, pokaže neke stvari. Onda znam da u sobi su bile ogromne slike tih presjeci, presjeci motora, turbina i ne znam čega nije me, tame te turbine i motore nisu me zanimale kao turbine i motore, nego su to bile ko neke Nete slike. abstraktne slike za mene. Ne? I on bi meni ono govorio, vidiš ovo, ako tu razlomak ako ovo, ja sam samo gledalo. Dakle, bio sam grozan. U gimnaziji bi za vrijeme matematike sam čitao Anu Karenjinu, čitao mm -hmm. sam bilo što drugo. Literaturu, ne stripove, ali sam uvijek bio baš za, volio sam i klinac i stripove, ali velim, u školi sam ja, u gimnaziji sam ja za vrijeme matematike imao i hrvatski i dalje, ne, samo za, za, za sebe. Jer sam znao da ću na kraju do dvojke nekako doći, mm -hmm. a ovo kako se, iz, kako se razvija jednadžba od, ne znam, od tome, apsolutno sve skupa, ništa Ali dobro, nije. možda vas je taj život u tom periodu na Blagajni s tom Zdenkom, možda vam je pomogao ovom nekom ipak ajmo reći, poslovnom, menadžmentskom kazališnom Pa to svijetom. iskreno da vam kažem, nemam pojma otkud mi, otkud mi to. Jer ja sam i dalje slab sa, dakle, sve ono, računam, ono, i, i imam, fast sreća okružim se sa ljudima koji ovoga, mi pomognu u tim mm -hmm. stvarima ne? ali ne znam od, dobro ajde zbrajati i oduzimati što znam a tu se sve svede na tome dakle ako je, ako je honorar moram platiti deset ja moram zaraditi dvadeset to mogu izračunati nemojte okay. mi u teže matematičke <laughs> situacije dovoditi ali ne znam od tko taj menadžerski taj menadžerski talent vam pa isto ustvari ne počiva na, na brojkama nego opet počiva na odnosu e, s ljudima jer mm kako doći do bolje cijene za neku ili produkciju kad ju otkupljete ili pregovarate sa menadžerem i tako dalje. Da neki način postanete prijatelj s tim čovjekom i onda ćete, sve će biti lakše. I ja sa svim pjevačima s kojima sam radio, koje koji sam sada u Lisinski dovodio, a doista ono, svjetsku opernu reprezentaciju. sam, Sa svima sam postao prijatelj, sa svima gotovo imam e, telefone privatne. Mm -hmm. e, ja kad bi odlazio sa, sa, sa ekipama snimati svijet kad sam, dok sam radio operu, boks, mm -hmm. nikad nisam otišao ni na jednu predstavu e, da nisam odnio za ne, ili neku bocu vina ili neku na, hrvatskog vina ili neku, neki naš krašov proizvod ili ne, nešto što je autentično hrvatsko. I tak, mm -hmm. to, rijetki su novinari to radili, to su mi sami mi umjetnici govorili. I to odmah stvori neki sasvim drugi kontakt sa, sa tim kad Dođete drugi put i onda treći put kažem, pa li bi došli u Hrvatsku ovo ono, pa nemamo mi puno novaca, ali bit će vam ugodno. Trl. I tak je to, Elina Garanča danas od najveća mezosopranistica na, na, na svijetu, kad, je, kad je nakazani, uspio konačno dovesti u Zagreb, odveli, odio sam jedan restoran Ponistra se zove u Zagrebu, u kojem je meni kao jedan od najdraže, obožavam ribu, to je valjda od rijeke se mm -hmm. povuklo, a i tata je spličan i tako da ide skupa. Kad to sve zbrojiš, i odveo taj riblji restoran kad je došla dvije godine kasnije ponovno smo išli poslije koncerta u te restoran ona je točno meni izgovorila šta je prvi jela. puta jela aha mm -hmm. veli danas ne jedemo ono što smo veli melina da da to da smo, smo ovo da smo da, da. Mm -hmm. Dakle, to, to dakle menađerski posao nije opet ono uh, uh, ulaz-izlaz, nego je, nego je dođe i taj dio. Ali Čim vi stvorite kontakt prisni sa s ljudima s kojima radite, sve postaje jasno i brojke, brojke nisu, nisu toliko važne. Važne su, nažalost, jer puno umjetnika uz svu prijateljske odnose i tako dalje je teško dobiti, jer su im cijene, a pucamo samo naravno na najveće, mm -hmm. a to su cijene. Ali, ali uspijevao sam. A koje su to otprilike cijene? Pa ne smijem vam govoriti, ali, ali, ovoga, ali mogu reći da, da se neki umjetnici uh, traže i do, i, do, do eura. Ok. <laughs> A, dubok, <laughs> da, da, Dakle, to, takve stvari ne dolaze u obzir. Ali jako ste dobro prošli. Ako to je, po su vam to je javna tajna da su po milijun dobili tri tenora i oni su, oni su razbili tržište de facto uh -huh. ne toliko, tolika popularnost uh -huh. e, toliko se novaca su okolo ljudi zarađivali oni su svaki po milijun dobivali za, za, za svoje nastupe tada i tu su, tu su puklu svi parametri ne Mm -hmm. Ali Tako, hrvatski operni na, nema šanse. Mene, uopće sa cijenama vam je tak jedna... Dobro, to, kad sam rekao, to su ekstremi. Da, jasne, to sa, sam rekao, zbilja ekstrem, to nema šanse da se... To se niko u metropoliten, u Bečkoj državnoj operi, tak to, to... Da, da, niti produkcija ne košta možda mm -hmm. te, te, novce. To su za te... Sam rekao, to su za te neke ekskluzivne velike koncerte na stadionima koji su mm -hmm. tu priču koju su otvorili e, Trojica tenora nora sa Marijom Dradijem, a onda je to preuzeo Pavarotti je vagent jer je je bio jako vješ sa novcima. Mm -hmm. Moram priznati da mi tako je izgleda uvijek. Ne znam <laughs> <za jako stup. laughs> je bio vješ sa novcima. Ovoga, tak da su, to su ekstremne, ekstremne situacije. Što se tiče cijena, dakle, visine honorara, interesantno je, paradoksalno, ali istinito da visina honorara pada sa veličinom kulturne institucije u kojoj umjetnik nastupa dakle najmanje mm. plaća bečka državna opera Metropolitan, e, Bayreuth u njemačkoj na, najveće kuće plaćaju najmanje. najviše plaćaju najslabije kuće mm -hmm. zato jer je umjetnicima stalo nastupiti u, u takvim kućama mm -hmm. a onda u onim drugim kućama zarade novce i na ovim najviše zarađuju na ovim koncertićima koji se obavljaju po, po perivojima stadionima uh -huh. i, i, i ostalo po svijetu e, to je ta cijela dakle postoji limit e, e, koliko sam ja čuo on je šesnaest tisuća eura pazite šesnaest tisuća eura da je limit u, u, u jednoj europskoj opernoj kući za vrhunskog pjevača uh -huh. a s druge strane kad dođe ovdje će tra, mene će tražiti sto tisuća da ne trepne okom uh -huh. I onda ako ja to počnem spuštati sa sto, onda spuštam, spuštam. Ali nikad na šest Nikad na da. Vjerujem. Ali zato što podatak, što god mi mislili o sebi, koliko je nama Lisinski ili Hrvatsko narodno kazalište u Zagrebu ili u Rijeci ili bilo gdje, ima po To znači to jednom pjevaču, kad u životopisu piše da je nastupio u Bečkoj državnoj operi ili Londonskom Covent Gardenu ili Metropolitenu. Lisinski. onda je Lisinski. Elina je, da se radila, Lenina je baš prvu svoju prvi svoj život u knjigicu ne, o životu objavila baš neposredno poslije koncerta u Zagrebu i kad je zašla odmah sam išao, već sam išao kupiti tu knjigu, odmah sam gledao da ima popis gdje se pjevala, gdje stavila, piše Lisinski. Yes! A, yes. <laughs> <Ubrstila ga. laughs> znači, našli smo se na listi izbilja ovoga velikih e, opernih kuća. Tako da... Ali ipak vi uspijete dovesti ta u Lisinski? Pa, us, eto, ne znam, to zbilja to, ono što smo rekli, znači novci, mađioničari i tako dalje. Da, mi, ja sam imao s jedne strane nesreću, a s druge strane pokušavam sve neprilike kojih srećete u životu, a to je priča koju, koju znaju svi ljudi na neki način osjetili na svojoj kođi, koži. Vi ako pred neprilikom, pred zaprekom pokleknete, stanete, sigurno nećete isplivati. Dakle, dakle svaki problem na koji najedžete u životu ga treba pretvoriti prvo u izazov, da vas potakne da, da iz sebe izvučete još dodatnu energiju da ga prevladate i onda još čak ako je moguće i u prednost. Uh -huh. Da imate. I ta, i, i meni se dogodilo kad sam došao u dvoranu Lisinski da je krenula svjetska, pa onda naravno još više odrazila se hrvatska kriza, 2009. godina, dakle uh -huh, to je početak svih bilana. mogućih kriza. E, dogodio mi se, e, zat, morao sam zatvoriti dvoranu jer je puklo nešto na stropovima, procurio azbest, otkrilo se da je dvorana a šta nije radilo sa azbestom bilo, ali to je sad postalo kao jako nesigurno, zatvorili smo dvoranu i morali su se svi stropovi obnoviti, mi opet nismo radili neko vrijeme. Uglavnom, imao sam stalno neke prepreke i sve manje je novaca doticalo i od sponzora i od ovoga i od onoga i najlakše je bilo i u razgovorima koje sam obavljao tada sa sa vlasnicima, dakle, sa određenim strukturama u gradu Zagrebu. Ništa, sad malo se pritaji, ovoga, pa kad se stvari ovoga, poprave, onda ćemo trošiti novce na neke velike zvijezde i na mm -hmm. velike programe i tako dalje. So, meni se ta... Misao nije ne, meni se to nikak, Ja sam odlučio riskirati. Ne? Mm -hmm. I odlučio sam... Uh, Lisinski je do tada funkcionirao tako da bi mi čekali da nam se javi neki agent mm -hmm. E, negdje da i, ponudi da bi iznajmio dvoranu za nekakvu zvijezdu da nastupi ovo da bi se dvorana tad naplatila i to su riješili sad smo mi obrnuli stvari i, i na moje potice ja sam rekao ne idemo sad mi zvat izravno određene pjevače i nuditi im suradnju da dođu tu i mi ćemo biti taj agent i nećemo davati te postupke nikome nego ćemo se dogovoriti. Znači, e, gospođe ili gospodin XY koštaju toliko i toliko, u redu, e, e, koncert je naš, mi ćemo pregovarati oko cijeni, mi ćemo napraviti taj koncert, prihod od ulaznica ide nama, mi ulažimo u marketing sve skupa. Mm -hmm. I tu smo počeli de dakle, facto zarađivati onda novce dakle svi su bili zadovoljni pjevači, e, zvijezde estradne ili, ili ovi, o, ljudi koji bi organizirali razne simpozije ili bilo šta u dvorani ili Sinskih dvorana. Meni lj, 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 često ljudi govore kao o, ti si otvorio dvoran, Nisam ništa otvorio. Dakle, kad vi gledate e, kad bi radili neku analizu koliko dana u godini je tamo negdje dvorana otvorena sedamdeset mm tri -hmm. koliko je dana u godini nekakve 78. osam Pojma, mm -hmm. ili 83. koliko dana u, dan u dvorani bilo klasike a koliko je bilo simpozija a koliko je bilo svega ostalo vidjet će da se tu stvari nisu puno promijenile uopće mm -hmm. Ovoga, samo se promijenio način da smo mi sad postali nositelji, da nismo više čekali da netko pokuca na vrata, nego sam ja želio da dvorana što više radi, da nemamo prazno hoda uopće, da nam je stalno puna i da nam je da, da, ima, da zovemo one umjetnike popularne glazbe koji će napuniti dvoranu, što će nama značiti prihod, novce ćemo stavljati sa strane i onda ćemo s tim novcima koje ne možemo više računati, da ćemo ih dobiti ni od grada, niti od države, niti od sponzora, s tim novcima ćemo platiti Elinu, Elinu Garanču, s tim novcima ćemo platiti karerasta, s tim novcima mm -hmm. ćemo platiti sve zvijezde koje smo ili orkestre velike koji dirigente koji su donosili. Dakle, ne, se orje, ne čekati da vam i hodati po uredima gradskim ili ministarstvima, jer znate da na kraju nećete, osim što ćete se poniziti, do novaca sigurno nećete doći, ovoga, a, a, a nego, nego zaradite novce. A dobro, je li to sramota da se možda nedovoljno iz tih nekih institucija kapne? Je, je i nije. E, e znate šta je još veća sramota, ali to se može vratiti. Je i nije, glede, tak, tak funkcionira, ja sam, to su kolege su mi to zamjerili kad sam to izgovorio u jednom intervju, sad ću tu ponoviti još jedan po, dakle. bio sam jednom prilikom na večeri sa direktorom muzik Ferajna, to je recimo najpoznatija koncertna dvorana u svijetu, to je dvorana s koje cijeli svijet gleda one novogodišnje koncerte, a inače tijekom godine imaju produkciju takvu da, da, da se čovjek smrzne. <laughs> da se čovjek zaista smrzne. Ali gledajte, on dobiva od grada i od države minimalna minimalna sredstva. Uh -huh. On živi isključivo od prodaje ulaznica, uh -huh. koje su oko 100 eura. Uh -huh. U prosjeku 50 eura. I njemu platiti tisuća eura za neku zvijezdu ili orkestar nije ništa jer on će to je jednostavno, koju ja mogu izračunati, on će na svojih 2000 mjesta to vrlo jednostavno vratiti i zaraditi novce. Meni je svaki dolazak velike od klasike govorim da se sad vratim na sramote. Meni je svaki dolazak od ovoga takve zvijezde gubitak na kojeg ja računam. Ja mm -hmm. sam izgubio velike novce i na Elini Garanči, i na Dmitriju Hvorostovskom, i na ne znam kojem orkestru kojeg sam dobio, i na, sad, je, sad je dobio uh, repuši što je jedno od najvećih priznanja u povijesti klasične glazbe jer je dobiti za, za, za snimku glagoljaškog uh -huh. eh, rehvijema Igora Kuljarića koji, se, koji je izveden i, i u dvorani i mi smo financirali dio toga dakle mi smo tu zašto jer su nam, kod nas su cijene još vezano na ono, socijalističku uh -huh. su cijene ulaznica, ja ne mogu Elina Garanča pjeva u muzik isti program koji pjeva ovdje u Zagrebu, uh -huh. potpuno isti dakle sa razlom oko tri dana, tamo pa dođe ovdje. E, kolega u Muziferenu da se vratim što sam njemu rekao bio, ja bih mogao postati direktor Muzeh sutra mm -hmm. i muzik bi dobro funkcionirao. Ali ja ne znam kak bi se vi snašli da dođete u dvoranu lisinski. Mm -hmm. Vrlo drsko, ali utemeljeno svemu tam... jer je puno teže doći do rezultata ovdje jer ne možete računati na sponzore on tamo se tamo njegovi su prihodi sponzori njemu je tamo je Lexusu ili ne znam bilo koje Rolexu ili ne znam kome u interesu čas da se pojavi na programskom knjižnici Murik Verena. ja ovdje moram na koljenima moliti bilo koju tvrtku koja su, od, super posluje koja odlično posluje da da da, da mizerne neke novce da, da nam pomogne mm -hmm. to je sramota ovo ministarstvo i ovo bi trebali davat neke novce ali oni bi trebali davati po mom sudu novce samo na održavanje dvorane dakle mm -hmm. da mi nemamo problema niti sa klimom mm -hmm. da nemamo problema sa lošim krovom. ozvučenjem mm -hmm. sa krovom koje prokišnjava u dvorani da nemamo problema sa lošim ozvučenjem dvorana lisinski kad je izgrađena imala je najsuvremeniju tehničku opremu u rangu najboljih europskih e, koncertnih dvorana mm -hmm. a sad smo na samome dnu Mm -hmm. Jer se ništa nije ulagalo. Odnosno, ulagalo se premalo da me sad ne krivo neko ne Premalo ništa. Mi, mi danas funkcioniramo tako da mi održavamo dvoranu, dakle, mi iz vlastitih prihoda, ovo što ja zaradim iznajmljujući dvoranu bilo kogod god je zainteresiran ako ja imam ostvaren prihod. Dio ulažem u program, a dio ulažem što je tragično. To je tragično. U, u infrastrukturu. U tome da imamo žarulje, da, da, da sve štima. Inače, ne bi to ne bi prolazilo. Mm. Dakle, ministarstvo, da, dobro bi bilo davati, ali mi smo svi naučeni ovdje tako funkcionirati. Da čekaš da ti ministarstvo pokrije, i neke moje kolege koji rade u nekim drugim institucijama, moram biti otvoren i iskren. Da mi da, da mi da, da mi da. Nemo, nekako se trebamo preorijentirati, nekako početi stvarati. Kultura može Kultura nije samo uh, nešto što troši novce. Kultura može biti nešto i što novce stvara. Uh -huh. Ali za to se trebamo doista uh, jako potruditi. I, i, i mo, a ja, moja je teza bila uvijek da a budem li dovodio uh, koja se ponekad izjelovela, ali sam uporan i, ono, i vozim dalje. Budem li stvarao vrijedne stvari u dvorani. Kako će meni doći sponzor ako ja u dvorani imam osrednje programe. Kako, može mi doći samo na lijepe oči, ne? Uh -huh. ali ako imam vrhunske programe, možda privučem nekog sponzora i budemo kao što mu je čast Rolexu biti sponzor. Muzik Frenov da meni bude, ne znam, neko ovdje sponzor za, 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 za stvari koje se događaju ovdje. Ali, često taj vrhunski program nije nužno i najpopularniji program. Upravo tome se pogotovo kad radimo o, kad govorimo o klasici. I tu, je, tu su sad problemi. Tu uh -huh. bi trebala. E, tu, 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 ja sam očekivao, ja sam počeo nadobudno sa, naslijedio sam ciklus koji je jedan od najvećih glazbenih koncertnih ciklusa, u, ne jedan od najvećih, nego bez, bez, kompleksa mogu reći najveći, Lisinski subotom se zove, mm -hmm. to sam naslijedio, 81. je počela ta tradicija sa koncertima koji se uvijek događaju subotom, pa su razgovori sa umjetnicima, poslije bio neki ples, kako je sve okrenulo plesova, tih više poslije nema, ali nema mm -hmm. Ali to su bili, to je bio jedini koncertni ciklus u kojem su dolazili velike, veliki orkestri izvana. Dakle, vi ste imali priliku uz Zagrebačku filharmoniju, u Sinfonijskoj orkestar Hrvatske radio televizije, čuti nekakav veliki orkestar iz Montreala, nema pojma, Bečke simfoničare mm -hmm. uh, iz Londona, Kraljevski orkestar i tako dalje, da se napravi usporedba. Jer, I to se pa ne treba to nama, pa nama filharmonija, to se svira. To isto, a u sportu vam je kod da stalno gledate Rijeku ili Dinamo, a nemate priliku pogledati ni, Realni, ni, Barcelonu. A mi dovodimo Real, Barcelonu, mi dovolimo Bayern, samo, samo igre u nogomet. Gleda. <laughs> ah, no mate no, no te... no presto, Morano. <laughs> Ali dobro, ok, ipak negdje u tom nekom smislu čini mi se da. nalazite dobar. Pa. Da, ali opet sam malo razočaran sa, sa odazivom. Dakle, mi smo dovodili, ja sam, i otvorio sam bio, dakle uz lisinski subotom se otvorio ciklus koji smo nazvali lisinski arijozo, gdje su trebale dolaziti te velike zvijezde. Mi smo malo podigli cijene ulaznica, sve ono na tragu onog razgovora sa direktorom mm -hmm. u podigli cijene ulaznica, sve. smo, doći će ljudi da budem iskren, pa nek dođu i ljudi koji ne zanima puno opera, ali mi je stalo da dođu na koncert na kojem nastupa jedna takva velika zvijezda, kao što je recimo Dmitri Hvorostovski, nažalost preminuli, Garanča, ne znam koga sam, Jončevu, koja je iz Metropolitena došla ovdje. Međutim, ništa, nikoga od ljudi kod nas koji imaju moć financijsku, nikog to nije zanimalo. To tu mi, to je, to je naša sramota. Nije naša mm. sramota što ministarstvo ne da, naša sramota što je ljudi koji i mogu pomoć kulturi, visokoj kulturi, njih to uopće ne zanima. Mm -hmm. ali, ali će pomoć s tim da se odmah ogradim da on nije nikakav vrijednosni sud, mm -hmm. ali pomoć će e, e, nogometnom klubu, mm -hmm. pomoći će Estradnoj zvijezdi sigurno bez ikakvog problema će dati tisuću kuna da gledaju Justina Bibera u areni za kartu, da gledaju Justina Bibera u, u sportskoj dvorani na plastičnim stolcima, mm -hmm. ne, ne znam da dalje ne nabrajam nikakav problem. Dat 200 kuna za Hvorostovskog u koncertnoj dvorani i osjećat se go gospodin, to je problem. Jer je to malo dosadno. Mm -hmm. Nije, dakle, tu, tu perspektivu trebamo mijenjati. mijenjati. Mm -hmm. I to, to je posao koje sam mm -hmm. ja počeo koji ja sigurno neću završiti ali se nadam da će s vremenom doći do pameti i, i ovdje i u ovom našem bazenu ovdje u hrvatskoj mm -hmm. ili šire u ovom prostoru da, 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 da ljudi shvate da su to vrijednosti da to da, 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 da može ova opera u, u, u Beću svaki, ne rade dva mjeseca u godini. Sve ostale mjesece svaki dan imaju, imaju nešto. produkciju. Uh -huh. I svaki dan je puna. Imaju 50 različitih opernih naslova. Uh -huh. 50 opernih naslova. Mi imamo u produkciji pet. Dobro, je li to do nekakvog kako bi rekla, odgoja društva? Upravo i do to. Upravo i do. to. Media, dakle, mi smo nažalost to moram priznati, bili prije iz vremena kojeg ja pamtim dok sam gledao mamu na pozornici Vladimira Ručaka uh -huh. i sve to skupa, bilo je to puno, bilo je puno više interesa i medija, uh -huh. i, medija i, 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 i ovoga uh, o, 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 reći, društvo je više disalo za Ovo je sad sa tom pop popularnom kulturom koja ima, to se sve nekako razvodnilo. Vi danas nema, niti ima kritika, niti, ima, ja se moram boriti s novinama da objavim da je Lina Garančat, dakle moram da bi neko ko ima neku firmu, ko ima novaca, da bi on shvatio da je Lina Garanča zvijezdana, da je to tipa Marije Kalas prije mm -hmm. našo ono, 60-ih godina prošloga stoljeća, on to mora nekak, negde pročitati, vidjeti, ne te žene zgleda, da i on će, one izgleda kao zvijezde prvo, ne, osim što pjevaju kao zvijezde mm -hmm. s, s, iz svemira, one izgledaju tako, dakle, on mora to negdje vidjeti, ali ako se ja moram boriti sa novinama, s televizijom, sa radio, sila, da to objave, da ljudima, ne uvijek će prednost dobiti neko iz estrade, jer je to easy, jednostavni, jed, ponavljam, ništa protiv, cijenim svačiji rad. Uh -huh. Samo ga amo valorizirati malo m, m, drugčije. Uh -huh. to da, se, da sad ne krenemo u, u priču o politici, ono što se često govori, pogotovo sada, ako je pandemija, koliko su plaćeni e, e, vrhunski kirurzi, a koliko su plaćeni vrhunski nogometaši. Evo, uh -huh. sad gledaj. Ni, okay. I niko tu sad ne kaže da nogometaš e, Ne vrijedi. Ne, ne vrijedi. <laughs> ali je istina da si obezvrijedio kirurga. Mm -hmm. to, e, e tu se sadamo a tako vam je i s ovim dakle, dak, dakle trebalo ono što se trudio sam radio na televiziji upravo približiti ono ljudima otvoriti tu nekakve prozore, vidike, da je to da je opera, da je ta takozvana visoka kultura, da je to nešto što mogu razumjeti i nešto što mogu uživati, malo se više potruditi da shvati, jer su pravila igre malo kompliciranija nego što su u, u, u popularnoj kulturi, dakle struktura sama dijela kojeg treba, u kojoj treba i kompliciranije, mislim pravila iz nekog jednostavnog sporta i je pravila, ne znam, šah je kompliciranije, ali kad uđete u to onda vam se otvara ogroman svijet mm -hmm. i tako se malo potrudite i shvatite što se to događa u, u, operi, što se to događa u, u, drami, krleži u Šeksperu i tako dalje, ili ćete gledati sapunice, ili turske. ćete uživati u, ili naše, ili turski, ili bilo koje, ili ćete slušati še, ali ako se malo potrudite, bit ćete sostruko nagrađeni, ko se mm -hmm. otvorit će vam se, silno bogatstvo ćete pronaći koje imate u sebi, ali, je, negdje ali je sa strane. Mm -hmm. I u dakle, operi bok se to stvarno ste činili, ja se sjećam još kad sam gledala. Nemojte te... to govoriti <laughs> Dobra ja sam i sad Kako turista. se osjećam. ja ću, ru, Ruke mi poču drhtati. A dobro, ali ja se sjećam tih, tih trenutaka ispred televizije, onako dolazi jedan čovjek i sam se unese, onako da, preko da, ekrana. Možda se, će ti ući u sobu, da, ali to je da, da. Uh, hvatalo pažnje. Pa da, ja sam rekao, ako treba, za privuć, ja ću na lijani uletiti. Sao, o, o, o jer, jer gledajte ja sam zbilja dobro ja sam imao tu sreću da sam rođen mm -hmm. uh, u operi dakle da sam s mamom bio kao što sam rekao ogledovao sa vladimirom Ružjakom, živio, i, živio pr, ko, ko te razgovore koje smo mi imali priče anegdote analize koje sam ja probao s njime poslije svake predstave za stolom gdje me mama znala u jedan u dva otići pa više nije mogla slušati a mi smo i dalje o tome raspravljali <laughs> meni su ovakve o, to, to mi je takva škola i ja sam, ja sam tu osjećam koliko je to važno ja sam samo to želio podijeliti s drugim ljudima mm -hmm. i televizija je ispala savršen medij za to jer, jer ima publiku puno publike uvijek sam govorio i to stalno po ne zanimaju me ljudi koji vole operu one ću i onako, oni su i onako osuđeni na moju emisiju koji je e, takvih i nema, nema ni drugi, puno. <laughs> ali ovoga, ali ovi koji ne, ne, njih hoću privući, to je mama, to, to, je, je moj zadatak, to je ono što ja trebam napraviti. I to je ono, to je ono čemu sam se trudio i to je ono zašto smo u emisijama puno sam puta išao i iza scene i pjevača intervjuirao u nekim drugim situacijama i tako da upravo da pokažem život koji tu postoji. Uh -huh. Ne neka izolirana daleka slika na pozornici nekog svijeta koji ti gledaš i zamračene lože koja je od uh -huh. tebe udaljena, ne znam šta je i pjevao, ne znam kakvim stvarima i tako. Uh -huh. Ne, to su sve ljudi od krvi i mesa. Ja se, situacija, ja se sjećam gdje sam predstave gledao s mamom uh, pred ispicijenta, gdje bi pjevač ono, kak, uh, naš, ono pitao kako stoji Dinamo, kakva je si, znaš ono, slušala se tekma i onda je to je bilo ovo ono ili su pričali o ne znam čemu, o placu, o ne znam čemu i trenutak onda je zakoračio iz tog polumraka uh, uh -huh. s, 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 s hinterbine ili čega je zakoračio na svjetla bozornice, je kralj Filip na španjolskom dvoru ili je postao razum, ili je postala travijata ili dakle, jedan kompletan lik. A to su, to su ljudi koje, to su sve normalni pravi ljudi puni neke životne energije i, i to približiti publici, to objasniti ljudima i tak će i počet će uživati i gledati drugčije na, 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 cijeli mm -hmm. te svijet. To je bila to je bila intencija, želja, opere to, box. To je opere bog mm -hmm. Žao mi je, Ovoga, to smijem još jedan put, i to stalno ponavljam reći da emisije više nema. Pita, dragi bog zna, imao sam veliku sreću što je uopće došlo. zahvaljujem Kseniji Urličić, ona je imala, mm -hmm. ja sam imao neke, neke, sukobe, tako, bio sam uvijek brz na jeziku što se i sad vidio, pa sam svašta znam ljudima reći. Ovoga, tak sam ušao u jednom trenutku, prvo sam dobio priliku, vrlo brzo sam dobio priliku da radim na televiziji dobre stvari, da samostalno radim. Onda sam se, onda sam očito za neke neki prcinel sam malo prebrzo ovoga nešto postigao, pa su me malo stavili na led, pa jedno vrijeme nisam mogao, nije mi bilo dopušteno raditi, ali sam se nalazio, radio sam prilogiće po dve, tri minute tu i tamo, nisam se dao van, nisam se uh -huh. dao potjerati. Kad sam uh -huh. se jednom zadjubljio televiziju koju sam prije toga prezirao, Rezira. to je priča, nisam volio, meni je radio bio čudesan, ovo je bilo totalno pa to nešto. Je, to je interesantna priča, vi zapravo uh, ni u djetinstvu nekako tu televiziju... Ne, nije me to nikad posebno zanimalo, a kad je vlada došao, mi smo imali televizor, ja sam znao gledati ono sve to skupa, ali kad je vlado, kad se Vlado doselio k nama, imali smo neki stari televizor koji se, eto, poklopilo se, baš bio pokvari i onda je rekao ne treba nam televizor, nećemo kupovati. Balo mi je to bilo čudno, ne, mm -hmm. ja sam imao, ja sam tad išao prvi razred gimnazija, mislim. Mm -hmm. da. Ovoga, I Ruždjak kaže, da, ne, treba. Ne, ne treba televizor. I fakat nam nije trebao televizor, stoje, zvuči kao anegdota, zvuči nevjerojatno. A televizor smo kupili kad sam ja završio fakultet, znači... Mm -hmm malo sam i duže studirao da budem iskren ali ne zato što sam bio loš student, to ću vam poslije ispričati malo sam duže puno duže sam studirao dakle televizor, ako sad zbrojim godine televizor nismo imali jedno 14 godina sve skupa 14. Uh -huh. bez njega smo živjeli savršeno razgovarali razgovarali. ako mi je trebalo nešto od medija obožavao sam film, odlazio sam u kino uh -huh. gledao u, u kinu sve što me zanimalo i to je bilo to televizor smo kupili kad sam ja postao vanjski suradnik Hrvatske televizije uh -huh. i Vlada je rekao ajmo kupiti televizor da vidimo kaj bu dražen delal. <laughs> Evo, to je bilo, to je bio tad je kupljen televizor. Ja sam došao na, na televiziju, ništa nisam znao i često ponavljam, zahvaljujem zbilja koliko su imali jednog anekdoti ću vam ispričati, koliko su imali ti kamermani, tonci, s, s, srpljenja sa mnom nevjerojatno. Ja kad sam došao na, na televiziju, kao vanjski suradnik, pripravnik sam bio te prve godine, to je puklo posao sam dugo bio vanjski suradnik. No, dođe. No, I sad sam ja pisao tamo nekakve, kak sam bio, bio sam tada vješt jedino na Peru, a o produkciji nisam pojma imao niti mm -hmm. ni kako se, ni, ni kak kazete i tu je anegdotu s kazetama, jako s Borisom Papandopolom. Ni kazeta zgleda, ni čemu služi, ni niš, niš, niš. Ali i onda sam tak pisao, pa jedan scenarij, pa drugi scenarij, pa i to je sve stajalo. Nakon tri, četiri mjeseca sam izgubio strpljenje, de facto ništa nisam radio, nego doma pisao, a radio sam kao na televiziji. Ne? Mm -hmm. Htio sam nešto naučiti o tom mediju, došao sam u urednici Dora Brajević, je bila urednica Splitsko, pli, splitsko ljeto je bio iz, krunitba Popeje Claudio Monteverdi i ja mm -hmm. dođem onako drsko njoj i kažem ovoga, čujem da radite, ne znam je li imate novinara neko ko će vam voditi razgovore uvodno slovo, reći mm -hmm. par riječi o tome ja sam to puno radio u životu imam velikog iskustva, dakle nisam nikada radio i nisam imao nikakvog iskustva <laughs> kao novinar sam imao iskustva da sam doma napisao tekst i predao ga u novine Aha, okay, ili, ili na radio koji je onda speaker pročitao <laughs> dobro. dakle ženu sam gledao u oči i lagao Ovoga. I ona je bila to, sam se, ona je bila toliko iznenađena da nije trenutno imala nikoga, pa rekla pa dobro, ne? Aha. I tako sam ja počeo. I taj sam razgovor, dobro, hvala Bogu, obavio. To je bilo uživo. Aha. U, živo, u živo prenos na, na televiziju, obavio sam maestrom Barezo to neću nikad zaboraviti sa pjevačima sve skupat bio sam doma jer sam znao o čemu govorim mm -hmm. mislim jer sam živio tome ljevu samo sam trebao pobijediti taj strah da, da, koji sam jedba malo pobjedao dakle mikrofon se malo treskao ne, mm -hmm. od straha, ali, sam, ali je to prošlo i tak sam ja krenuo krenu u, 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 u tu cijelu priču Uh, Ali prije toga, ako smijem, sta, je bila da, da. situacija na radiju gdje ste Aha. mi zapravo pisali isto scenarije. Ja, ja sam za vrijeme studija pisao kod Branka mm -hmm. Polića predivnog jednog čovjeka, velikog eruditu i tako dalje, koji, je, koji mi je dao priliku da, da pišem. Ja sam pisao uvodne eseje, dakle imitirale bi se na radio neka opera mm -hmm. i, ovoga, i onda sam ja napisao uvodni eseje o toj operi. I to mi je bilo takvo veliko uzbuđenje. To je bilo za vrijeme studija, i to se objavljivalo, speakeri su to čitali i ja sam silno htio ostati na radiju raditi kad završim mm -hmm. fakultet. Studirao sam komparativnu književnost i filozofiju. Ja predivan studij, sam fantastični da se rodim ponovno, išao bi to opet studirati, neovisno o ko, od koje danas živim i za koju živim jer sam uvijek govorio o glazbu sam učio doma sa Vladom Ružjakom i s mamom cijeli život, da to mi nije trebalo fakulteta ovdje sam trebao ipak neke stvari a da vam taj studij komparativne filozofije mi je dao zbilja širina. širinu nevjerojatno, mm -hmm. imao sam genijalne profesore ne, ne, od, na, komparativno je profesor Krav, kravar kod koje sam diplomirao, nažalost više nije s nama, profesor Solar Pavlić Petar Pavlović, Petar, no ne znam, teško ih je sve nabrojati, Petelića na filmu, na filozofiji, Bože, Danka Grlića, njegove njegova predavanja Tate od našeg proslavljenog režisera, ne, njegova predavanja za estetike, pa to je to, to su predstave bile to je teatar, to je, to je bila jedna mala sobica možda velika mač, ako manja od ovog prostora u kojem se mi sad nalazimo na, krca, na studentima svi su pušili to još što je bilo sa, na čelu sa gelićem koji je pola, pola valdakutije kutije ispalio is, is <laughs> tamo ali to je takva bila atmosfera to je iza toga smo mi izlazili ko očarani mm -hmm. sa, sa tih seminara i šetali i razgovarali kako je rekao ovo pa kako je ovo pa kako je Kant, pa kako je Hegel, pa to, kad se to sjetim, to bilja mm -hmm. e, glavnom, televizija ništa, nisam ni imao ni doma i tako dalje, radio je intelektualan medij, to je za mene i ja sam otišao na, bilo je bio za primanje ja sam otišao na audiciju. Prvo mm -hmm. je bio e, jedan test na koji su se javili sve muzikolozi i, i ja, jedini koji nisam bio muzikolog, još sam studirao tada ovoga i bilo nas jedno desetak ili petnaestak ja sam bio drugi, dakle Pokazao, a testoji te su bili sve iz, iz muzike. Dakle, mm -hmm. nisam bio prvi, ali sam bio drugi u, u, u konkurenciji su, sa svih mm -hmm. kojima je to bio core business. Da. Na I onda je krenuo drugi dio ispita, a to je bio intervju koji vodiš uživo sa... Uh, i, tad, I tad nisam prošao, jer taj u intervju se pokazalo da je moj glas nije dobar. <laughs> <laughs> da. da. I uglavnom nemam radiofoničan glas i dobil sam cipelu. I tako je moja karijera na radiju ovoga završila i ja sam de facto, kako sam ja cijelo vrijeme bio siguran di ću sam imao, pustio na neki način već korijenet na tom mm -hmm. radiju. Bio siguran kad diplomiram, to to. a tu sam malo oduljio, sad ću vam poslije reći kako i zašto. Kad diplomiram, ja ulazim unutra. U Bilo je malo se lakše u to vrijeme zapošljavati nego što je danas. To mm -hmm. isto je isto istina. Ja sam unutra. I sad sam ostao na kraju, znaš, ono, bez perspektive. I onda se tak, ne znam, otvorila uh, uh, priča, ma, nije se otvorila priča, nego je priču mi otvorila uh, ovoga, uh, moja tadašna djevojka Uh -huh. A dana supruga. Mm-hmm. Uh -huh. Koja je mi smo, mi smo se upoznali na filozofskom fakultetu, zajedno smo komparativno studirali kod profesora Solara Smobilija. A ono, ja sam je se probao približiti, tak sam, da se, da se mole da posudi se mi onu Bulgakova majstore, molio da mi posudi majstore Margaritu. Ne? Uh -huh. Onda mi je dala da to pročitam, da je na seminaru, poslije mi je rekla da je listala gdje sam kakvu poruku ostavio, a nisam. Ali dobro, sve, sve je završilo. Kak, dobro. Uglavnom, uh, uh, ovoga, ona, ona, je završila uh, prije mene dosta, ili je bila tako štreberica, ne, neko ja, i e, išla je raditi na školu, ja sam je koji put znao čekati te zgodne anekdotice u Laginjine je bila u školi, pa je ovako, bi pa je čekao da završi ona sat. Mm -hmm. A ja bi, ja, škola je ovako, preko puta je bila jedna zgrada i se mogao popest na stubište i točno sam vidio u razred I onda je bilo kako ona šeće po razredu i govori, a kako ona prođe ove klupe i leđe, okreno ovi bi svi ustali, ja. <laughs> I ona je sva bila izmučena posle svih tih predavanja i otvorio se neki natječaj na televiziji, i rekao ja njoj odi ti na televiziju. Da, da. I ona je prošla natječaj na televiziju i kad sam ja izvisio na radiju, mi je rekla sad dođi i ti na televiziju. I onda da. sam ja tako silom prilika otišao na televiziju ne znajući ništa o svemu tome ali onda je sve to onda je buknula ta ljubav koja traje dan danas bez televizije bez kamere sam ko da nisam evo mm -hmm. ga sve i danas sve živo ću si snimiti da imam jer to mi je, to mi je, to mi je zbilja zarazno, <gled> zarazno i, i jako jako jako, jako pozitivno važno. Zarazno, da pozitivno <gled> zarazno. i to mi je zbilja jako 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 važno ali dobro u tom trenutku kad su ovi rekli nemaš ti za eter ništa od tebe ili ne znam kako da. su rekli, nadam se da nisu baš tako, ali... Tako. Aha, <laughs> tako, ok. <laughs> tako, vjerujte da baš, bilo, baš je bilo ružno i bilo, bio sam ovako dost uh, razočaran sam bio prilično. to sam tjela ne. reći, ka, ono, Znaz, kako ovo... čovjek od toga kaže, ok, neće sad tu... Ha, tak, prvo je čovjek mlad, uh, puno i, i ima... Ha, ja, sam, ja sam osjećao da, z, da znam i da mogu i možda pretenciozno da sam pametniji od tih ljudi koji su mi rekli da nisam mm -hmm. da sam ja ništa, mm -hmm. ja sam znao da sam ja negdje u sebi, sam znao da sam ja više od njih, zvuči jako prepotentno, ali ja sam to u sebi osjećao da ja znam i da mogu pa tako sam na konačnici došao gospođi Brajević i rekao gledajte ja imam puno iskustva <laughs> jer ja, ja sam imao iskustva jedno što nisam lagao da imam iskustva što se tiče opere i da znam mm -hmm. sve o tim karakterima da znam šta trebam pjevača da znam koji su problemi pjevača znam koji su problemi Rež, režisera s kojim sam razgovarao dirigenta jer sam u tom svijetu svo, svo to vrijeme živio uh -huh. ali imate osjećaj da možete e, ja, ja sam sretao a, i srećem i danas a srećete i vi i tako dalje srećate puno ljudi koji se bave nekim poslom i za koje vjerujete da vi znate to taj bolje posao ali se ti ljudi nekak znaju nametnuti e, <laughs> upravo to je to prava riječ I, i, i u svijetu vam puno puta e, isplivaju e, neki koji su možda samo uporniji i drski sam ja jedan od takvih, ne znam ja mislim da iza mene stoji nešto, neko znanje ali a, a, a nemaju, a, ne, a ovi a neki koji imaju jako načitani obrazovani, e, informirani i sve, samo zatojni i onda ih ovi preskoče ja sam tad bio rekao sebi ne to si neću dozvoliti neću dozvoliti da netko ko, za koga znam da nije tako dobar u, to, u tome čime se bavi kao što sam dobar ja neću dozvoliti da stane u redu ispred mene ne ja ću se izgurati u red ispred njega i to je bilo i tak, i tak sam srljao ja sam, ja sam, ja sam došao na televiziju osamdeset šest osamdeset dakle ne znajući ništa o tome prije, prije, tu anekto moram ispričati ja gledam u kameru dakle opere box prve, Aha. ili to bio još kabaleta, jer sam prije toga radio tu kabaletu, bio isto, isto, je, bila operi, to, tad su me maknuli kabaleta, je silno krenula odlično u programu i onda je urednik jednog trenutka samo je skinuo. Dobro, nema ja snimam najave. Uh -huh. U kameru moram izgovoriti par stvari. Bio sam jako loš u tome. Bio sam toliko loš da su dečki iz ekipe u HNK u Zagrebu smo to radili. To sjećam ko danas. Magnetoskop mi je stavio kod nogu, da je bio magnetoskop posebno odvojen od kamere, kamera je uključena, otišli su dole u bife na kavu, a ja sam pritiskao rec, onda znači mm -hmm, play i recorder, idemo start i on sam prijel. I onda je travijata krenula i onda je ovaj krenuo i onda je ovaj. Ne, krivo, stop. Ponovno. I onda je Travijata krenula i onda je ove krenuo. i tako jedno pola sata dok nisam 30-40 minutu teksta uspio suvislo izgovoriti u kadar. To su bili moje početke. Danas tih problema nemam, ali tak mm -hmm. sam počeo. I imao sam sreću da sam imao s druge strane ljude kojima sam bio iz nekog razloga simpatičan jer su prepoznali u meni nekakvu energiju, potencijal, kako nazovete kako hoćeš, ali... Znaš ono, dali su mi tehniku, otišli čaj, ne, ne, ne mogu više slušati ovo ponavljanje <laughs> beskreno. <laughs> jel ti poznato, matko? <laughs> nije. <laughs> da nije, ali dobro, dogodi se i, i meni. I tu su bili, a mislim, danas me baci i daga, daga, evo vidiš sad. Mm -hmm. Treba ti proći neko vrijeme i to je to što sam ja imao tu potporu ljudi, velim, znači 86. da se vratim, znači sam, sam došao na televiziju već 90. I, i jel to bila... Druga, je, druga ili druga sam počeo u prvu boks raditi, ali prije mislim čak i prve ili, ili druge. Sam ražirao sa reportažnim kolima. Dakle, jedno od najzahtjevnijih poslova mm -hmm. koje mogu dobiti na televiziji da sa šest, sedam kamera vodim izravni prijenos a i da je to bila u areni, u puli, Ruša pospiš je pjevala. I ja sam dogovarao, ja sam tad bio jedan od urednika tamo. I, i tamo je bilo kvalificiranih režisera koji su to radili, taj posao. I ja sam na isti način kako sam sa Dorom bio, ja sam isto došao, gledajte, ja samo ovog puta nije bilo priče, ja imam puno iskustva jer su svi znali da nemam iskustva jer to nikada nisam radio. Ne. Ali ja sam došao kod producenta i rekao sam gledaj, ja to sve, ali ja to mogu napraviti ne jednako dobro kao moji kolege koji imaju iskustvo, nego je bolje jer znam a idu na pamet. Sve znam, a ovo postaviti kamere, tu, nagledao sam se prenose, prenosa, naučio sam se gledajući sve to. Mm -hmm. I dobio sam i dobio sam priliku. Što je bilo u velikom dijelu televizije tada, naletio sam, hvala Bogu, na... na, Dobre na, ljude. na da. Ivo ga, zgražanje totalno bilo. Me. I ja sam sjeo u ta reportažna kola, i mi smo taj izredni prenos napravili od, i prošlo je sve skupa bez, bez greške. Sad sjeđam se Miloša kamermana koji mi je došao posle čestitati rekao znaš da ja sam jesti lud i da su ludi oni koji su ti dali da to radiš. Ali kapa dolje mm -hmm. no, prošao si, ne? Dakle, to je ono kad trebaš, trebaš imati, ali ja to nisam radio da nisam znao ništa o Aidi, da nisam mm -hmm. znao ništa o ovom i da nisam se pripremao sam. Samo sam, sam mi je trebao nekakav poticaj. I, i i volju trebaš. Trebaš imati hrabrosti da, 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 to, da, da u to uđeš. I imao sam hrabrost hrabrosti i ušao sam i imao sam sreću da, da sam imao nekoga ko, ko će mi pružiti ruku. Mm -hmm. Tak sam na kraju otišao i u kazalištu sam prije televizije, ma što ću biti kazališni režiser. Mm -hmm. Ali isto kako je bio televizijski lobby režisera za, za, za taj posao da ne mogu to raditi jer nemam apsolutno. ni sam školu završio za to. Mm -hmm. dakle, to. Ljudi koji su to radili na televiziji su završili akademiju. Mm -hmm. Završili su režiju i imali su za sebe ne znam koliko studijskih emisija i ne znam čega, ja nisam ništa. Uh -huh. Niti akademije, niti iskustva. Uh -huh. e, kaz, e, trebalo probiti taj lobby, uspio sam ga neka proizvoda, toga sam napravio ne znam koliko, stotina koncerata i ovoga i, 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 i mogu se pohvaliti da sam jedan od rijetkih ako ne jedini od režisera po uvijek kažem pod navodnicima, se režisera, jer struka nikad neće to priznati da jesam, ovoga, koji je radio za, di me nisu pitali za diplomu, i za ORF sam radio, za, snimo božićne koncerte u Beću mm -hmm. s Domingom, snimao za Raj, Dominga također i Carreras u Veronskoj areni, mm -hmm. dakle, osim televizijske karijere režisera ovdje ima radio sam i, i vani i htio uh -huh. I, i, sam biti paralelno sa sebe, biti kazao međutim taj lobby je još bio jači a i ni, nisam imao s jedne strane lobija jači a s druge strane nisam imao ni ruku nekoga koji će me to, to, dok, se, dok se nije pojavio tonči to bilić da tomu mu vječna hvala ovoga, dugo sam čekao na to i, e, i ponudio mi režija ide u, na Splitskom ljetu ne Toliko sam već bio na neki način prestao to smaštati o tom kazalištu, da me, me tad iskreno lovio bio i malo i strah prvo jer je Split posebna sredina, uh -huh. neovisno o hajduku. <laughs> split posebna sredina je sve skupa i da je dosta kompleksna a, priča, da sam malo me ali eto, to, ne, ne samo da mi je ponudio nego me i nagovarao na kraju jer sam uh -huh. ja doista se dvoumio oko svega toga i eto od, u, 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 na kraju opet je proradilo to nešto sjeo sam sam sa sobom i reko gle pa ti znaš idu. opet aida s kojom sam počeo i na mm -hmm. televizijski znaš idu sve a znam tu a idu zbilja sve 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 znam, vidio sam ih milijun češće razmeđuješ a s ljudima ćeš se na sceni nekako dogovoriti svi su profesionalci nekako ćeš im uspjeti prenijeti to što, što želiš ne mm -hmm, mm -hmm trebam naći dobrog scenografa, dobrog scenografa, pa sam prvo mislio, hajde, naći nekoj ljude od iskustva da mi malo pomognu i onda opet u razgovoru sa Tončijem je bilo možda je čak bolje ne, da te ne odvuku, negde nađi ljude koji, koji grizu, koji nemaju toliko isto iskustva koji ti, ali će griste će vas troje scenograf, kostimograf i ti grišćete zajedno. I tako on me upoznao sa Zigmanom mm -hmm. koji je, je postao kostimograf, koji mi je to prva ne, pardon, radio je Striborovu tu u mm -hmm. Rijeci, da. E, ali ne, gole no, ne, ne, golemoga, okay, ne golemoga iskustva čovjek, mladi ne gole kazališno iskustva i, i, i Raos i scenograf u Splitu koji isto tako nije, koji je radio scenografiju ali nikad tako I, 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 mi smo se tako našli, razgovarali i napravili smo zbilja dobro predstav koja je do dan danas ostala trnu u oku opet tom akademskom, režiserskom i ostalom lobiju. Ne znam da su kritike su bile, bile niko nije očekivao da ćemo, ni mi nismo očekivali mm -hmm. da, da, će to baš tak, toliki uspjeh biti. Ovoga bio je veliki uspjeh, tako da su kritike bile dobre, tako da sam to jedna od prvih nagrada koje sam dobio, baš nagrada, je bila da me, me, struka popljuvala, to, je, to je nazvano, čini mi se, naj, pretencioznijom ili ovako nešto izvedo. Nisu mogli, nisu znali što šta bi, pa eto et Iza toga su krenule druge predstave, sad sam već mogu reći, premda nema ih puno iza sebe, imam iskustva i mislim da da, ovoga, da, da, toliko, zna, toliko znam operi, znam ljudima, poznajem pjevače u dušu, osjećam da oni vole e, Radi raditi sa mnom, mm -hmm. ja obožavam raditi s njima jer oni su i puno stvari koje ja smislim u sobi šta treba napraviti, ako se one ne osjeća dobro na sceni, zaboravi, idemo naći načina jer važno je da se pjevač osjeća jer on je taj koji je na pozornici, mm -hmm. on to mora, ono što sam mu ja rekao da napravi gestu, pokret, okret, gdje će sjediti ili će stajati, on to mora osjetiti pri u sebi. Inače, to neće biti dobro u konačnici vani. Dakle, oni su bogovi. Sad je dirigent Paolo je zgodno ispričao neke stare priče talijanske o operama. Veli šta, šta, je, šta je opera? Opera su pjevači. Njih gledamo i slušamo. Dirigent pa njemu vidimo samo nešto malo ruke. Režiser? Pa njega uopće ni ne vidimo. I to je to, <laughs> to mislim, u ali, ali to, Dakle, znači, sama koncentracija je na čovjeku koji je na pozornici. Koji, koji, mora, mora koji mora publiku, je li ona sad u epidemiološkim mjerama sto ljudi u gledalištu ili ih je tisuću, mm -hmm. ili ih je dve u nekoj. Ali on on kad izađe van svojim glasom, svojom gestom mora zarobiti sve te oči, sva lica, sve duše svih ljudi koji se samo dale. I pre, dakle, a ti mu moraš dirigent muzičke strane, režiser sa scenske strane omogućiti dat mu najbolje moguću potporu da se mm -hmm. on tu osjeće sigurno i da da maksimum od sebe. Mm -hmm. I onda rezultat mora biti dobar. A kako, kako vi s tim, kad, ako ste znali čut da vas neko, ne znam, možda ocrnjuje ili tako da nešto govori o vama, što vam nije ni ugodno, ni lijepo, šta s tim? Jel ga konfrontirate, jel ga ignorirate? Je li... Šta radite? Na van ovako je sve super. Unutra vas to jako muči i svaka ne. loša kritika i tako dalje. ili kritika koja ne stoji. Koja ne stoji. <laughs> Napravio sam, zadnje što sam u Splitu radio je Rigoletto koji je bio moj san uvijek raditi vlado ružak je bio jedan od najvećih rigoleta na svijetu Da mm -hmm. ja se ne sjećam da sam sad, zvu, sad zvučalo to malo naš <clears throat> obiteljski ili ne dobro, ali, ali ja bolje ga doista nisam koji je toliko, toliko ušao u karakter sa svakom gestom sa svakom pauzicom koju je napravio Čudo, čudo, čudo. I ne. to ja sam uvijek sanjao i to na peristilu raditi jer sam peristil činio idealan Mi smo napravili jednu, ja, mi smo napravili jednu provokativnu kakva je, Rigoletto je provokativna opera koja se trebala zvati prokletstvo izvorno, ne. ne, ali nisu dali cenzori pa je pa onda po glavnom liku To je, to je, to je provokativna, cijela priča je, je strašna sama. Ne. Ne. Mi smo samo, ja sam htio baš ono ogoliti je i pokazati da to puno, puno ljepote E, nema, nego je sve baš ono, baš je dno, dno društva je vani osim te džilde koja je jedini anđe u cijeloj predstavljivosti, okolo su sve pokvar, pokvarenjak do pokvarenjaka, ali baš ono, od, od, usrži zločisti ljudi, na čelu i sa samim Rigoletom, e, ocem džildinom. I sad mi smo htjeli, ja sam tu dekadenciju, ako to tako mogu ukloniti, reći tu dekadenciju htio ono doslovno staviti na scenu i konfrontirati je sa prekrasnim čudesnim prirodnom a ne prirodnom arhitektonskom scenografijom peristila mm -hmm. koji je bijeloga očišćenoga koji nosi ono stoljeća e, sebi. mudrosti i svega što se događalo i mi smo to odlučili e, e, dovesti u neke kostime koji će kao biti suvremeni i, e, sa Zigmanom smo su, su odlično surađivo, koji će biti čista provokacija cijela priča se događa na dvoru raskalašenom svi su, ono svi su svi sa svakim, uh -huh. dakle što se tiče seksualnog života, što se tiče društvenog života, svako bi svako zabio nož u leđa, uh -huh. to sve postoji u dakle piše u libretu jasno, dakle ništa izmišlja. Ali smo to htjeli da se onda i vidi, da to ta dekadencija, raskalašenost, beskrupuloznost, da bude naglašena i u kostimu, u histeriji, boja i svega tih kostima. To je, opera se otvara sa zabavom, mm -hmm. raskalašenom za Pa ajmo, ko da danas, naš čovjek, to se nađemo u nekom društvu, izvorno kao to na dvoru, ali nije bitno, u nekom društvu čovjeka koji je moćan, koji ima silnih novaca, koji ne zna što će s novcima, i troši ih na na najkičastije odjeću, kostime, najekstravadaniju hranu, na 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 gluposti. Mm -hmm. E sad to se e, e, nije, nije se nije se dopalo, jer je dosta naš jer se se taj malo umiveno davao. Dakle, to je to se pa meni su govorili u Splitu iste osobe koje su bile oduševljene sa idom koja je bila malo ispeglanija. Mm -hmm. Sad je ovo prav... pa ali to je ipak dvor, a ja pa rekao, to je... je dvor, ali je dekadentan dvor. Mhm. Mm In to, to je šlo, jasno sam samo po vuku. ja sam povukao ručnu i otišao još dublje kao što je ponel glasovita je njegova ekranizacija sa povarotijem kao dukom kao vojvodom u rigoletu film koji je radio ponel prva, prva slika koja je to upravo koje su svi su našminkani odvratno samo je on išao autentično on je išao u, u mantovu mm -hmm. u stoljeće koje je znači autentični su kusimi ali isto su svi ono, ona, znači, ono lica žena u bijelom mm -hmm. ono, pa sa istaknutim onim crvenim ustima da, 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 da. dakle sve dekadenciju pljuju po sceni, žvaću hranu, bacaju je na pod, stvata. Samo je on to napravio u povijesnim kostimima sve to skupa, pa to ljudi nekakvi onda lakše i progutaju. Ali kad napraviš to kao da se događa danas, onda je to već malo, tako je Verdi, malo zaziru od toga, ne, mm -hmm. neće. Tako je Verdi imao problema sa travijatom, jer on je Travijat, Verdi kad je pisao Travijat, inače prva opera koja je, koja je opera suver, koja se događa u trenutku kada se pre, kad je predstava skladana, mm -hmm. kad je napisana. Dakle, ljudi koji se, koji pjevaju osim Violete valeri travijate koja je naravno umrla, svi ostali akteri su još živi u Parizu, svi znaju, svi su sa tom ženom imali kontakt ili, ili društveni ili onaj uh -huh. tjelesni jer je bila kurtizana. dakle uh -huh. nekima je prošla kroz krevet a nekima je prošla uh, kroz uh, salon uh -huh. I, i, i verdi je to to je prvo suvremeno djelo poperno koje je napisano i verdi je to htio tako izvesti međutim tad mu nisu mu, mu dali i mora je prebaciti nekoliko desetaka dvadeset uh, natrag da bi to uh, prožbahali I, i to me E, to mi je ostala nekakav ožiljak je ostao taj rigoleta na meni upravo zato što sam silno bio siguran da sam na pravom putu mm -hmm. siguran da radim dobru predstavu koja e, čitao sam kritike čitam ne vjerujem šta ne vjerujem da, da, da neko to tako da, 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 da to čitaš da ljudi nisu shvatili apsolutno ništa mm -hmm. I to, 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 vas intimno pogodi. Sva sreća posle per, predstava s Peristila otišla je u kazalište, igra se u kazalište, u kazalište i tako dalje. Nema, nema, nažalost, je jedna koja nije imala takav ovdje odje kao sve ove druge koje sam radio, a, a, a ja sam je doživio najintimnije od mm -hmm. svih tih drugih predstava. I to, mi je, i to, je, pa kako ste me kako je to teško je mislim ja dugo sam se mučio s time i, i još danas mi je to tak jedno neki žal me obuzme mislim vi stalno jesam li ja u nečemu pogriješio analizirao, jesmo li mi, jesmo mi ono promašili verdija ne jesmo mm -hmm. li promašili ne kad stanem i razmislim ne to je to ja ne vidim da se to može može se napraviti drugčije Mhm mm što ti napraviti tri kako god, ali ne može se napraviti bolje. Dakle, ja nisam, siguran sam, s tom predstavom iznevjerio niti, niti u jednom trenutku, niti uh -huh. Verdi, niti koliko god ljudi šeću s mobitelima po pozornici, uh -huh. ovoga, slikaju se i tako dalje. To je samo zato to što je to danas, jer da su imali onda mobitele i onda bi se šetali s mobitelima. to bi bilo to, da. da. Dobro, što kad ste nekako malo onako sniženog raspoloženja, trebate raditi s ljudima ili kad ste... Teško. Da, šta radite tada? Da. Pa ljudi, me, opa, ljudi, puno puta vam se dogodi da ako ne ja znam kome se ne dogodi, svi me doživljavaju ovako, sam galavim, nisam uvijek takav, to znaju moju kod kuće, ima situacija i, i mislim da su to je čak i korisne situacije u svakom u životu svakog čovjeka, kad čovjek treba biti u nekim trenucima sam sa sobom i onda znam otići u šetnju ili naprosto ništa, stojiš i razmišljaš o tim stvarima. evo kad, kad ono, radite nekakve analize o životu, šta, ste, šta jeste, šta niste, di ste i kako ste. Ne? Pa, tako, čovjek, pa se razočarate recimo i tako. Nije, nije lako. Ali, ali, obaveza vas natjera da odete u društvo, ne da misliš na posao, ne da misliš na probu, ne da se. Ali kad dođete, ljudi vas... To, to je, to je, ta, to, je, ono zašto čovjek društvena biće, zašto Zašto idemo napred? Ne jer uvijek kad je vama i zašto vam treba netko, kad vam, kad vama teško treba vam ta ruka, neko treba vam neki topli pogled, treba vam neka, neka, neka draga riječ, nešto da vas izvuče. I kad sam tako u lošem stanju uvijek se nađe netko ili, ili društvo ili net, jedna osoba koja vas izvuče iz tog nekog ponora u koji koji lagano možete mm -hmm. možete kliznuti iz nekakve depresije, razočaranja, ne znam čega. Tuge, svega. Da, svega, svega što. Čovjek se u životu sa svime time susreće od, od euforije do, do ovih drugih stvari. I tu vam onda treba, tu vam treba neko. Treba, vam, treba čovjeku vrijeme da bude sam sa sobom, neko vrijeme, ali mu onda onda mu treba, onda mu je potrebna ta, ta, ta čvrsta ruka iskrena, is, iskre, neka iskrena riječ, neki poticaj i dogodi se stvar ovako. Izvrnete se i probudi se sve ono u vama što ide, što imate i nastavite dalje. Uh -huh. I urite dalje svojim putem. <laughs> <laughs> Dobro, uh, kada je Dražen ne juri, kada je Dražen ne. na miru, kada je Dražen jako, slobodan recimo od posla, s kim je najradije, kako provodi vrijeme? Ono, to često sam govorio isto, dolce far niente. <laughs> kako je slatko. To je povijek, koliko, god sam, koliko, god sam, radokoličar i volim strašno puno raditi, toliko sam, moram priznati, i malo lijen ponekada. Ne? Pa, treba mi uvijek neki poticaj sa strane. Uh -huh. Da, me, da, me pot, da me, ali ono šta, ono šta volim, Najviše od svega raditi osim opere to ja volim kuhati, to me, to me ono naročito smiruje. E to sam opet naslijedio od Vlade, od Vlade Ružja koji je bio fant čudesan. On je, osim što je bio operni pivač, bio i kompozitor, slikar, fantastično je slikao. Ja imam njegovih slika doma. Ne znam šta, režiser je bio mm -hmm. i on mi je bio jedan od, od tako motiva da se time bavim za, za, za jednu operu za pepeljugu je napravio sve sam scenografiju kostimografiju režiju preveo preveo operu dakle jedno ni dirigirao i pjevao je, mm -hmm. o, Bio je bila sve divan čovjek ali da se vratimo na ovo ne, kuhar fantastičan i svaka svaka njegovo jelo je bila nazvao kompozicijama mm -hmm. ne dakle voljeli eksperimentirati ne, i to je čudesno radi, je jedna od slika koje često a zbilja je lijepa, ono kao student, ja se, kao, jer je e, nedelja, je, kasno se budim i probu, onda čim se probudimo osjetim miris iz kuhinje nečega što Vlado priprema, kuha taj dan, on je vrlo često kuhao, mama je tu bila povlaštena, isto prema da je mama bila sjajna kuharica. Mm -hmm. Ovoga, dolazim tam, vlado iz kuhinje idu prekrasni miris a vlado sjedi za pijaninom u dnevnoj sobi s pregačom oko vrata čašica bijelog vina na pijaninu i svira baha e mm -hmm. to je i onda poslije ručak to su slike dakle ono što mene doista opušta je kuhanje i kuhanje i priprema to strašno volim to me ono što je najmrski dio posla recimo sjeckanje ja, sjeckanje, sjeckanje, sjeckanje priprema svega toga a da ne govorimo o odlascima na, na, tr, na tržnice je, to je posebna fešta <laughs> to je posebna fešta dakle u svakom gradu u kojem sam bio dosta smo poput svijeta prije nego što bi išao u operu ili radije nego što bih išao ako smijem to reći bi otišao vidjeti kakvo kakva ime tržnice šta se nudi. U, u, na Riječkoj imam e, osobe kod koje kupujem ribe koje me znaju mm -hmm. u Zagrebu, u Puli e, u Splitu, svuda imam svu, sve imam, di je Blitva di je, di je, di je Rukola di je e, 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 Mestice svuda sve znam ljude to mi je, to, to mi je krug ljudi mi je jako, jako jako važan u životu mm -hmm. ne. Dobro vino uz to, su, to su ono najljepši trenuci opuštanja. Obožavam more i ono kad bi si zamišljao nekakav idealan život mm -hmm. kad bi bio, bio bih ovoga, kuhao bih na nekom lijepome brodu i plovio. Mm -hmm, I da svira znači, neka, neka i da, opera n, recimo. Ponekad nije nužno <Ne uvijek>. stalno. <laughs> ponekad je e, šum mora, Odličan. ovoga je, dakle, to, to ponekad. Ali, ovo je, ovo, ovo je ona, dakle, slika je brod. Kuham brod vozit ne znam, niti bolje i možda i bolje. <laughs> Neće da... doći neko mi reći, ja imam ne, jako bolje. <laughs> <laughs> to se ne bi usudio. Dobro. To se ne bi usudio. Ovoga, evo, to je ta slika, to je ono što me. Onoga, I ono bit imati sretnu obitelj, to je, to je. Ja, ja nisam imao, s, moje roditelji se baš nisu slagali puno ovoga dok to kad sam shvatio su se hvala Bogu već ovoga i, i rastali ovoga, ali druga obitelj tako je sam imao sa vladom je bila baš, baš lijepa i tu smo velim kažemo ono, mi smo znali sjediti to je bilo, moji su se prijatelji svi čudili sad ja vidim koliko je toga, kolika je vrijednost toga, ja to nažalost nisam uspio sa svojom čerom jer a dobro njoj je teže jer, jer je raspršena sa mobiteljima. Dakle, mis, ručak je bio između jedan i dva svaki dan mm -hmm. to se moralo dakle vlado mama i ja smo sjedili za stolom to je moralo biti mm -hmm. Nedelj, bilo to se i tu i to je nevjerojatno koliko, koliko obitelj bude onda zajedno o svemu se razgovaralo baš to mi je ostalo u lijepoj, jako lijepoj uspomenu za razliku od od prijašnjeg roditeljskog doma koji se nažalost raspao je meni je bilo, meni je bilo meni je laknulo kad su se moji napokon, kažu ono, obično je naš trauma je za djecu mm -hmm. kad se roditelji rastanu. Mene bi bila trauma da se nisu rastali. Uh -huh. a, ovo mi se kad mi mama govorila sve o tome, pa mi se obazirivo o tome govori kao da... Uh -huh. da problema, a ja, ona je to toliko obazirivo mi e, govorila da je došao taj trenutak ne razdvajanja, da, da sam ja, e, ovoga, ja sam išao tada sedmi ili osmi razred, sedmi, da sam ja morao navući na sebe neku ozbiljno lice, a, a u sebi, da ona vidi da ja kao sam, ne, a u sebi, jer mi je bilo neugodno je reći, hvala Bogu. Mm -hmm. sam bio sretan <laughs> ali nisam to smio ne dobro, ostala nam je ovo neka anegdota sa fakulteta, zašto ste tako dugo studirali Aha. da sad kad smo rekli da ćete reći da sad ne ostamo bez toga <laughs> milion kaj nisam ispričao bože dragi, a studirao sam, gle ja sam se zaljubio, sam se strašno u taj faks bio i takšam ja sam prije toga imao na prvim godina faksa i bendi, svirali smo u bend i tako dalje, ja sam bend, to je nevjerojatno napustio radi filozofije mhm mm ja sam toliko zaluđen bio sa filozofijom grlićem sa, sa književnošću i tako dalje Uglavno je moja tada ambicija sam rekao dečki bog ništa nastavite dalje odmah su promijenili ime benda kojim se nikad nije do kapi kiše smo se zvali dok sam ja bio onda su postali ring dosta različito Ovo, uh -huh. <laughs> Ovoga dečki bog ja idem studirati moja ambicija je bila ostati na fakultetu uh -huh. ja sam bio dobar student, ajmo reći ajde, ako ćemo posjednja vrlo dobar, nisam baš sve imao pet ali, ali vrlo ambiciozan i, i odlučio sam kad sam sve sam ispite dao, išao godinu za godinu sve nikakvih problema ništa, ništa. I odlučio kod profesora Kravara kojeg sam obožavao sam odlučio radi diplomsku radnju koja se vjerovali ili ne. Zvala pojam kako, pojam književnog i neknjiževnog u antologijama hrvatskog pjesništva. Ok. Da. Ok. <laughs> okay. Znači, po, po, kako deš, jer Svaka antologija je rađena iz nekog. Mm -hmm. uh, svako sastavljač antologije ima neku ideju o tome šta je to književnost, ono što je to poezija uh -huh. i to bira. I onda kad gledate te antologije, pratite ih, vidite da se jedan put spadne ovaj, uđe onaj ili je zatupljen više ovaj. I sad sam ja analizirao kako se kroz povijest analiziralo to, promatralo tome s jedne strane teoretski što je to književnost, šta nije, dakle, di je granice, kako ćete to odrediti, kako nećete odrediti, malo filozofsko pitanje. I onda praktički sam analizirao od prve antologije hrvatskog pjesništva Šenoine uh -huh. do, do Pavletićeve e, u 20. stoljeću. Ogroman posao. Ogroman posao. Ogroman, ali meni je to bilo to. I ja sam mislio da ću ja s tom diplomskom radnjom napraviti neki kopernikanski obrat u znanosti i u književnosti u Hrvata. Ne. Mm -hmm. I počeo sam pisati tu radnju i nisam bio zadovoljan. I onda sam je pisao i nisam bio zadovoljan. I onda sam je pisao i nisam bio zadovoljan. I tako su prošle vjerovali ili ne četiri godine. Oće to tako, kad se radi takav neki I onda rad. onda sam došao mojoj mami uh -huh. i rekao sam joj, isfrustriran svime, sam joj rekao mama, ja sam si našao posao, meni, ja ne znam kad ću završiti ovu radnju, uh -huh. a moram je nekak napisati, radnja je bila napisana već prve godine, ali sam samo prekrajao. Ja sam si našao posao i ja uh, drugi tjedan počinem raditi kako konobar u staroj vuri. Malo da se uh, ovoga Raš, raščistim od svega pa ću se onda vratiti književnostine uh -huh. ali veli ona meni ti si se luftao već četiri godine uh -huh. i onda mi je zalijepila takvu pljusku da Pizički? mi se zavrti da, <laughs> Dobro. Okay. takvu pljusku da sam ja za sedam dana diplomirao <laughs> ja sam otkazao od, svoj posao uh -huh. u gonobara otišao na fakultet, rekao profesoru Kravaru, ovo je diplomska radnja kakva mm -hmm. god da je. mm -hmm. I za sedam dana od te pljuske sam ja postao diplomirani komparatist književnosti i profesor filozofije. <laughs> ovo ću sad ispast da glorificiramo <laughs> batine, ali ne. ali ja sam vam zahvalan za to. to Dobro, Pazi, ja, ja sam, to ja sam, ajde, jem, poguranac. Glede, ja sam tad imao 24 godine, dakle nisam mm -hmm. baš beba bio. Ne? Da, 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 jasno, jasno. jasno. To, to se mislim da više ne vlazi u ovu <laughs> Ne, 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 ne. To više nije, to nije obiteljsko nasilje. Da, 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 da jasno, jasno. <laughs> dokle da ta, tako je to bilo i to mi je i, i tako je završila moja sveučilišna karijera uh -huh. i onda je krenulo ovaj džumbus u kojem se sad nalazim uh -huh. dobro još da vas to pitam zapravo ste vi ja često sam koristila tu frazu sa nekom drugom riječju nije bila u pitanju opera ja sam skožila puno kasnije da je, da je moguće da ste vi ajmo to tako reći utemeljitelj te fraze koju svi volimo koristiti za, malo za. Za, za, šta? za ono za sve ljubitelje, za to. Sve ljubitelje opere i one, one to te... jesam, to je vaš trademark To je moj trademark To je, dakle kad sam ja počeo raditi te emisije, prva je kao što sam rekao, bila ta kabaleta se zvala, mm -hmm. kabaleta inače, i žao mi je da to nije nastavljeno, žao mi je da taj urednik to tako osobno doživio taj moj ovoga, rast ras, da, mm -hmm. i, i maknuo me se krenom, mi smo godinu dana negdje išla ta emisija. Ovoga, I onda je krenula Opera bosko je išla 25 godina. E, isto je trebala, ne, taj cijel kabaleta je trebala čak sat vremena e, bila. A, kabaleta je inače e, naziv muzikološki ne za, za brzi dio operne arije. Arija mm -hmm. se sastojala od sporoga dijela i onda taj brzi dio bude onako iz trete kabalete. Zato smo, Jesenja ja htio to malo ono, forca sve mm -hmm. na, napraviti napraviti. Ja tad sam smišljio, ona, na, na tragu onoga što sam rekao da me za operu, za ne zanima za ljubljenih u operu, zanima me onaj koji još, nije. Koji još što nije. I onda tako pišući te svoje najavice, rrrr, mi je uletila ta rečenica mm -hmm. za sve, sve ljubitelje. ljubitelje opere i za one koje će to tek postati. Koliko ne? smo to puta od da, da. onda do sada da, da, da. imali sa ne znam, da, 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 da. pivom, kavom, da, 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 da. ne znam čime sve ne... ne. A sve vam, sve je zašlo i... e, e, vidite, vam je izašlo iz opere. To vam je dokaz koliko je ta opera čudes, čudesna čuda. svemir, sve. Zbilja, ono, kad malo razmislite, mnogi ljudi ne vole na opere na placu, mi gije, jo, znam vas ja iz opere. A vi gledali ste? Ma nisam gledala, samo sam te malo slušala, veli, ne? <laughs> <laughs> Ali dobro, velim barem ste mi malo čuli, ne? Uh, ovoga, opera je toliko, dakle, ono što sam stalno ponavljan, ne, ali doista ne postoji nešto što je ljudski um stvorio, govorimo o polju umjetnosti, mm -hmm. što je toliko kompleksno i e, kao što je opera. Ona u sebi sažima sve, sve, sve. Sve umjetnosti, sve vještine su unutra. I samo jedna neka neštima. Mm -hmm, ruši nevajda. se, ruši se cijela priča. I zato je to... Čudesna stvar. Mm -hmm. I zato bi je trebali ono što više ovoga o njoj znat i, uživati. i uživati u njoj. Mm -hmm. okay, mi ćemo još sad samo brzinskih par pitanja ili ili i nikad nisam. Znači to ja vas pitam dva pojma vi odeberete koji. Uf, to je eh. najkompliciranije. A to ćemo, ja se nadam brzo. <laughs> <laughs> Šta ste vi, vaga po horoskopu? Vaga. <laughs> Onda ili ili je <laughs> Jako je komplicirano. <laughs> Ajmo reći da ima neke veze za taj horoskop, ali dobro. <laughs> da. uh, dakle, ili, ili, um, Turandot ili priči iz Bečke šume? A Turandot. Turandot, ok. Uh, a Ida ili Travijata? Travijata. Uh -huh. Travijata ili Turandot? Travijata. <laughs> Ipak, dobro. Uh, Lisinski ili HNK? Uf, je li to odgovor? Ne znam je li odgovor. <laughs> Danas, samo reći danas. Danas za vas, Lisinski ili HNK? A Lisinski. Uh -huh, ipak, okay. Radio ili televizija? televizija. Ipak. <laughs> da. <laughs> ok, Pavaroti, um, Pavarotti, uh, Carreras ili Domingo? E sad, to ovisi doista aspektu. Glas, Pavarotti. Okay. Uh, čovjek, Carreras. Uh -huh. uh, umjetnik Domingo. Uh -huh. Zanimljivo. Da. Ok. Ali da sad recimo da su, da su svi živi i tako dalje i da sad imate iznos nekakav koji je ok za jednog, drugog i trećeg, koga bi prvog pozvali? Uh, svo trojicu. <laughs> našli bi način da budu svo trojicu. <laughs> Dobro, ok. Uh, Monseraka Balje ili Marija Kalas? Uf. Još jedan uf. Uh -huh. A Kalas. Kalas, okej, okay. in Robert ali Kristina Kolar? Aha, pa naravno da je Kristina. Ja, <laughs> <I pa> Kristina. <laughs> Evo, pa ni tako težko bilo, da je bilo. <laughs> okej, okay. ampak nikar nisem um, pomislil, da bi bil intendant. O, ne, ne. mislil sem. Da, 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 mislil sem. Ne da sem mislil, nego sem imel ozbiljnih ambicij. Mm -hmm. Kad kad ste me pitali zadnji put jedno od pitanja je bilo lisinski ili hnk mm -hmm. ideja je bila nikad lisinski uvijek hnk Aha. tak to je bila moja želja ne? ali pokazalo se ovo drugo i a tu bi se čak otvorilo više mogućnosti Opcija. da mm -hmm. dobro onda nikad nisam pomišljao postati intendant u rijeci ne, da. I, i, to, i, to, i, to je, I to je. Intendant u Rijeci ili u Zagrebu ili u Osijeku ili, neškromno, u Milanskoj skali. Sto, recimo, recimo. Recimo, da. Kret. Nikad nisam požalio neku redateljsku odluku? A, ne, nisam požalio. Uh -huh. Nikad nisam požalio neki glumački odabir? Ne, nisam požalio. Povrhunski. <laughs> povrhunski. E, nikad nisam e, e, pomišljao da počnem pjevati Uvijek sam to pomišljao. <laughs> Ali ništa. <mi> <laughs> Jedini, mali, mali prozorčić u taj svijet pjevanja je bila moja rock grupa u kojoj sam pjevao mm -hmm. i okupljao djevojčice iz kvarta koje su me obožavale mm -hmm. i zapisivale u tekice stihove mojih pjesama <laughs> dakle ali operni na žalost, nisam nikada mogao biti A, ne znam imamo vremena za još jednu anegdoticu Slobodno, ili ne u tome uvijek imamo vremena vezano za dakle ja sam, ja sam pjevao u nisam neki pjevač iskreno, ali sam pjevao u, osmo, u osmogodišnjoj školi u zboru mm -hmm. i, ovoga, i bilo je boljih pjevača od mene ali je nastavnik držao mene u zboru i dalje i zato što bi povremeno došla moja mama uh, pjevati kao solistica sa, sa, sa školskim zborom a to je njima kao hrvatskog hnk u zagrebu puno značilo mm -hmm. pak sam onda tako i ja bio na sceni kasno sam mutirao uh, tako jedna od mojih sramota tih pjevačkih je bila je ta da su svi moji prijatelji dečki otišli ovoga ono, a, u mušku stranu zbora, ja sam se još držao ženskih radi boje glasa koje sam imao, koji je bio bliže ženskom. Tako, samo je frustracija s tim pjevanjem. Samo frustracija. Dobro, ali ipak je negdje i uživancija. Je, je velika. U svemu što ste sad ide. radili i radite da, i dalje. Je velika. Obožavam. U svakom slučaju obožavam pjevače. A u pjevačicama, da ne govorim. Da ne govorim. <laughs> okay, evo, došli smo do kraja ovaj put, ali možda se opet nekad vidimo na kauču. Možda se opet nekad vidimo na kauču. A propos sad mi još i palo to na pamet da se mm -hmm. samo malo spomenem i svog više mog dragog ujaka Milota. Aha. Dakle, mama i on su na piopi mm -hmm. zabavljali, kak je mama uvijek bila dobra pjevačica, su zabavljali cijela društva. Moj Milo je svirao gitaru i pjevao, a mama je pjevala. I mnogi mi kažu iz onog vremena da je moj ujak čak pjevao bolje, bolje od moje mame. A pjevali su naime rock and roll tada, Aha. jedan i drugi. Možda je to razlog jer da je pjevao Preslija fantastično i sve te stvari. Bio je, da je bio ono, veliki maher je bio na to. eto Otišla je drukčije mama je otišla isto ostavila rock and roll koji ja dobro nisam ga skroz ostavio još ga doma malo slušam ovoga, otišla u operu a, a, a Milo tek povremeno u Vrančićima zasvira gitaru i slika mm -hmm. Ajde dobro, onda možda Ko zna, ko, ko da zna, ko ko zna. Da, da ko zna. Na sljedećem kauču možemo i Milota zvati Da on malo preludira na gitari dok mi razgovaramo <laughs> E to ćemo, to ćemo Dobra ideja <laughs> Ili se nađemo umjesto na kauču u konobi kod Milota u mihotićima to Što uopće idea. neće biti loše Gori vatrica, Milo svira na gitari A mi će vrljemo Samo, ne, samo ne znam ki će to slušati Hvala <laughs> <laughs> Puno hvala na pozivu <laughs> Pa ima ti šalice na kauču. Aha, s da ja sam se pripremila. <laughs>